predávanie je jedna od esenciálnych tém a vedskej múdrosti. Zaprvo vedská múdrosť počinie sa izjavom Atato Brahma Jigyasa. To je prvý stih Upanishada, koji glasi sada je pravo vrijeme da se raspituješ o sebi. O duhu, drugim riječima. Jer mi smo duh, mi smo duša. Naša prava priroda je duhovna. Naša priroda nije materijalna. I ukoliko nismo svjesni toga, sada je pravo vrijeme da postanemo toga svjesni. U protivnom, mi živimo ispod nivoa svoje prirode. Kao osoba koja ima bogatstvo, ali ne zna da ima svoje bogatstvo. Kada je pravo vrijeme da osoba počne tražiti svoje bogatstvo? Živimo u siromaštvu. Jedva plaćamo režije. I neko nam kaže da negdje na banci u Zagrebu imamo milijone. Ali živimo u totalnom siromaštvu. I sad mi kaže, a stvarno, koliko? Ba ono, milijone i milijone. Ok, možda bi mogao za par mjeseci otići vidjeti gdje je to. Ne, smjesta. Smjesta, odmah sad. To je prioritet. Jedina stvar koja postoji sad u mom životu je pronaći ono što mi stvarno pripada. I to je najveće bogatstvo zbog toga što nam niko to ne može oduzeti. Nitko osim Boga nam ne može to ni dati. Jastvo, odnosno identitet, je također energija. Mi evidentno sebe doživljavamo kao energiju. Mi osjećamo energiju, mi doživljavamo sebe poput energije. I pravo bogatstvo je ono bogatstvo koje ničim, prema kojem ne postoji nikakva prijetnja. Okay, sad imam novce, sad imam mladost, sad imam ovo, sad imam ono, u svakom momentu to mogu izgubiti. Ili prije ili kasnije ću to izgubiti. I stoga je materijalno bogatstvo zapravo ne postoje. Što bi bilo suprotno od bogatstva? U narodnom žargonu. Dobro. Bijeda. Ili prokletstvo, tako. Nešto ti je blagoslov, bogatstvo, dobrobit, a nešto ti je loše za tebe, gubitak, prokletstvo. No? Ne možemo vidjeti, svaka dobit u materijalnom svijetu u isto vrijeme je i prokletstvo, odnosno izvor bijede. Naprimjer, ko je u većoj opasnosti? Žena koja nema djecu i ne može imati dijete? Ili žena koja ima dijete pa može izgubiti to dijete? Zapravo teško je reći, jer ipak je bolje imati, jel? Ali imati pa nemati, to je ono, praktički psovak. Pravo ono prokletstvo. Recimo da se nekoj majci dogodi da izgubi svu djecu, da izgubi dvoje, troje djece u saobraćajki ili tako nešto. Ona će vjerojatno misliti u jednom momentu bolje da ih nikad nisam imao. U jednom momentu, sigurno će to past na pamet i ovaj. Naravno, iskustvo majčinstva ili očinstva je daleko iznad smrti i gubitka, ima trajniju vrijednost, ali ovaj, to baš nije neki blagoslov. Vidimo, svaki dobitak u materijalnom svijetu nam donese brige. Okay, sad imam ovo, sad moram paziti gdje ću to parkirati, gdje ću to smjestiti, kome ću to pokazati, s kim ću to podijeliti. I unutar materijalnog svijeta, razlog zašto smo mi toliko privučeni sa materijalnim svijetom je zbog toga što nam materijalni svijet daje sadržaj.
Ovo je jako važno za pamatiti. Materijalni svijet daje sadržaj. Interakcija, to je sadržaj. Znači, naše opažanje materijalnog svijeta, naše promatranje materijalnog svijeta je sadržaj. Vidi neka žena tamo, vidi neki muškarac, šta on tamo tipka, šta on tamo piše, šta on mene ovako gleda. Baš mi se sviđa ove slike, ne sviđa mi se ono svjetlo. Cijelo vrijeme imamo interakciju. Iako nas niko ništa ne pita, ovaj zid me nije pitao, kako se sviđa moj kreč. Ona mene ne pita da li mi odgovara njena frizura sada. No, međutim, ja imam interakciju s tim. Ja ću svejedno doći i reći, vidi ovo i vidi ono i gledaj ono. Unutar materijalnog uma, odnosno unutar naše podsvijesti, unutar našeg uma kojeg nismo svjesni, dio uma kojeg nismo svjesni, nalazi se sadržaj koji određuje naš identitet. Materijalni identitet. Materijalni identitet ne postoji. Mi smo prazni CD. Htio sam reći prazna kazeta. To je prošlo vrijeme. Prazni CD. Mi smo prazni USB stick. Bez tog sadržaja iz podsvijesti. I zbog toga izgradnja materijalnog identiteta kreće još od samog začeća. Zato što od samog začeća duša doživljava svoje postojanje u materijalnoj egzistenciji. Polusvjesno, manje svjesno, jedva svjesno, ali svejedno doživljava. To su impresije. I na osnovu tih impresije koje se ponavljaju, ulaze u podsvijest. Impresije koje se ponavljaju su važne impresije. Zato u djetinjstvu mi ponavljanjem odgajamo dijete. Ponavljanjem mu dajemo do znanja koji je njegov sadržaj. Mi dajemo sadržaj djetetovoj podsvijesti. I kad bi mi znali da će djetetov identitet, materijalni identitet, vući svoj sadržaj, odnosno vući kako bi rekao, podlogu svog identiteta, iz upravo tih iskustava koja se ponavljala u djetinjstvu, ranom djetinjstvu, onda bi svakako više obraćali pažnju na to čemu izlažemo našu djecu. Zamislite, mi smo danas zbog naših odabira i odabira naših roditelja, ali uglavnom naših roditelja, mi smo danas vezali identitet svakog djeteta za LCD ekran. Uopće nam ne pada na pamet koliko je to loše. Zamislite da smo dijete od početka života, da smo mu davali pištolj u ruke. Ili nož i učili ga da radi ovo. Ne tako, ovako. Ne, zgrabiš ga za kosu. Ja ne, ovako. Što možemo očekivati od tog djeteta u odrasloj dobi? Njegov identitet je vezan za oružje, za nasilje, za napad, za obranu, za životinske instinkte, za pobjedu, za dominaciju, za kontrolu. Što znači biti vezan za LCD ekran, na primjer? Što znači biti vezan za ogledalo? Refleksiju svog tijela u ogledalo. Idemo na prirodnije. Što je bolje, gledati LCD ekran ili sebe u ogledalo? Istu količinu vremena. Recite vi meni, što je manje bolesno? Ili više bolesno? Gledati 8 sati u LCD ekran, ili 6 sati, ili 3 sata, ili gledati toliko u ogledalo? Pa, ovisi koje su ti refleksije kad se gledaš u ogledalo. Ha? Ovisi što gledaš. U ogledalu. I u LCD ekranu. Dobro, u LCD ekranu nema ništa ovisi. Jer se zna što se gleda na LCD ekranu. I zna se što gledaš u odrazu ogledala. Na LCD ekranu gledaš virtualnu realnost, nešto što nije stvarno. Možeš čitati vedske spise na LCD ekranu. Možeš, tako, da. Neprivedan si. Molim? Malo si neprivedan, mislim, na LCD ekran je oruđe, kao svako tako. Možeš čitati čitave dane na LCD ekranu, umjesto da čitaš... Ok. Da li možeš, ako dođeš recimo u kafić, da li možeš naručiti sok? Ne.
Možeš, jel tako? Možeš naručiti sendvič samo sa sirom, bez šunke, jel tako? Mm-hmm. Iz toga kafić postaje onda mjesto na kojem možeš drava jesti. Možeš. Aha, možeš. Znači, to je sasvim u redu. To su naši standardi. Mi ubacimo malo mirisnog štapića u javni WC i već mislimo da se tamo da živjeti. To su standardi ovog toga gdje smo mi. To je posljedica identiteta, vidiš? Odmah ti je identitet skočio. I išao obraniti, ne kažem ti, nego mi ćemo to obraniti. Pa može se s tim i lijepe stvari napraviti. Može se i sa heroinom, je li tako? Neko rikava od bolova. Jedino što imaš je nešto heroina. Super, daj mu, spasit ćeš mu. Spasit ćeš mu nervni sustav. Ali to ne znači, znaš, da ću braniti heroin i reći, on ima svoju ograničenu svrhu. Ja govorim o tome da mi stojimo 3, 4, 5, 6 sati pred. Ne postoje opravdanje za to. Osim, doslovno, čak i da se iz kreveta ne možeš maknuti, opet je bolje u knjigu gledati nego u LCD ekran. To je toliko neprirodna aktivnost, znaš. Gledati u te kristale koji svijetle. Izuzetno neprirodna aktivnost za naše oči, za naš mozak. Koliko snižava lučanje melatonina, koji spriječava zdrav san, koji automatski stvara tumorne stanice. I reći bilo kakvu obranu, a znajući da postoji knjiga, znajući da postoji, možemo čitati sa LCD ekrana, zašto? Zašto bi se toga čitali kad imaš knjigu? Zašto bi uopće knjigu čitao? Zašto bi uopće išao u školu ako imaš učitelje koji ti mogu govoriti? Sad ja karikiram, znaš, ono u krajnjoj liniji da živimo primitivno, ja ne moramo ni u školu ići ako imamo nekog koji će nam reći ko smo stvarno mi, dati nam pravo obilje. Kako odmah idemo u obranu. Pa ne mora to biti toliko loše. Naravno, ja, živiš u tome, moraš to obraniti. U protivnom, ako bi rekao ja, to je definitivno loše, onda moram živjeti sa tom činjenicom, jer gledam u to cijeli dan, onda mi neće biti drago živjeti sa mnom, znajući da radim nešto krivo. Tako da je to. Prema većini modernih stvari ne možemo biti fair, zato što su uglavnom loše. Iz toga, one same prema nama nisu fair. LCD ekran nije fair. Zašto mi ne popravlja moj vid? Zašto mi ne obnavlja stanice u mozgu dok gledam u njega? Iz toga koga šiš? On meni samo uzima, razumiješ? Nedovoljno mi daje, radije ću čitati knjige. Tako da, i sad mi smo vezali identitet djeteta za robota, za virtualnu nestvarnost. I to dijete će, kad odraste, kada tvojih godina, mojih godina, braniti, odnosno laž, iznad istine. Zato što je s njom živio cijeli život, ne može protiv nje toliko toga reći. Čak i ako čovjek ode iz svoje države ljutit, kao što sam ja 99. dosta bio Balkana, odao ja u Ameriku. Opet nakon nekog vremena, ipak, ne znam, sentiment se neki javi, neka privlačnost. To nije mala stvar. Ja kad dođem u svoj rodni grad, iako uopće ne bi tamo nikad živio, ali moja kemija mi nešto kaže unutra, to je neka povezanost. Nije moguće izbrisati sam taj utjecaj. Tako je, sadržaj naše podsvijesti određuje naš materijalni identitet. Šta onda određuje naš pravi identitet, naš duhovni identitet? Gdje je taj sadržaj? To je problem. To je veliki problem. I to je ono gdje se mi nalazimo. Mi dolazimo puni materijalnog sadržaja i dokaza. Imamo sve dokaze da sam ovo tijelo, da sam ovaj um. Ja imam problema sa nekim navikama, ali to je zbog toga što su mi u djetinjstvu to i to radili. Imamo sve dokaze, sve štima. Ima razloga zbog čega volim more. Rođen sam na otoku. Odrastao sam kraj mora. Ima razloga zbog čega ne volim more. Rođen sam na moru, odrastao sam na moru. Ili tako dalje. Ljudi će, mi imamo dokaze zbog čega smo ovakvi, kakvi jesmo. To nije da nemamo, to jesu dokaze. Za materijalni identitet, da, definitivno. Za ovakve kakav nam je stroj, mi imamo dobar dokaz. Dovoljno sadržaja. I kad god dođe u pitanje naš identitet, kad god trebamo napraviti neku aktivnost, bilo koju, ujutro na posao, da li da ustanem ili da odustanem, mi povlačimo sadržaj iz naše podsvijesti da vidimo, o ne, već mi je došla opomena za T-com,
i iz Elektra mi šalju ovako prst na računu, ovako već prst, prije bio ovako, sad je već ovako, to znači još jednom iskopčat će mi. Znači, sadržaj iz moje podsvijesti, navike da nemam novaca, navike da nemam resursa, navike da uvijek moram se mučiti za nešto, navika će me natjerati, idem sutra na posao. Navika strahova. Ako materijalni identitet, prije što pređemo na duhovni, materijalni identitet, odnosno razlika između pravog i lažnog ja, je da lažni ja, prvo što nam kaže, je laž. Prvo i zadnje što nam naš lažni ego kaže je laž. Zbog toga što sve što govori, govori kroz prijetnju, ucjenu i strahovanje. Ako sad dobiješ otkaz, gdje ćeš naći posao? Prijetnja. Ako te sad ostavi partner, kako ću biti sam sada u Zagrebu od 800 tisuća stanovnika? Široj okolici, mi jako malo odemo na, gore do Krapine i Zaboka, imamo milion ljudi za birati. No, međutim, naš ego nama kaže, sad ćeš biti sam cijeli život. Sad ćeš biti sam. Sad ti neće biti dobro. Sad će ti biti lošije. Nešto te ovdje boli. Joj, sad moram kod doktora. Sigurno je nešto strašno. To on priča, to je njegov glas. Cijeli onaj sportski komentar koji čujemo sa strane. E, sada opet autobus kasni, znao sam, evo opet sam ostavio otvoreni stan i sad će mi opet ovaj kasniti. Joj, sad je vani hladno, gleda koliko ljudi u banci, da treba mi ovo i treba mi ono, i već dugo vremena nemam ovo i sad je već vrijeme da uzmem ono i dosta mi je već ovoga i kad će više ono. Žudi, jadikuje i strahuje. Ne moraš ga slušati. Ha? Ne moraš ga slušati. Da, ne. Ja samo kažem šta on, kako on zvuči cijelo vrijeme. To je njegov posao. E sada, da li ga moramo slušati? Ako nemamo drugi sadržaj. Recimo da nam vežu, da nas vežu za stolicu, da nam vežu ruke i noge i puste neku glazbu. Je li moramo slušati? Moramo. Ona će ući u uši. Da li moramo obraćati pažnju na nju? E, to je već druga stvar. Da li možemo cijeli dan biti odsutni umom, bez obzira što se oko nas događa vizualno i na drugim nivoima osjetila? Ja, naravno da možemo. Ali za to trebamo imati drugi sadržaj. Naprimjer, vojnik u vojsci, taman se upoznao sa nekom djevojkom tjedan dana prije vojske i zaljubili se do ušiju i hoćeš me čekat, čekat ću te. I sada na njega čeka. I on u vojsci kopa kanal. A oči negdje drugdje. Jesi umorio, vojniče? Nisam ni primijetio da kopam. O, blago tebi. A ovaj drugi, još jedna. Kad će više kraj? Obraća pažnja to, sudjeluje u tome, doživljava to. To je jedini sadržaj koji osoba poznaje. Kad će ovo završiti? Prestanak patnje. Kada želimo da prođe patnja, mi se uvijek koncentriramo na patnju. Na to što se događa. I efikasno usporavamo protok vremena. Za sebe. A ako želimo pojačati intenzitet nekog trenutka, dajmo mu punu pažnju. Analizirajmo što se događa i predviđajmo što će se dogoditi na osnovu ovoga. Dovoljno da nam neka osoba koja nam se sviđa baci jedan mig ili značajan pogled i mi već počnemo predviđati. Tu bi moglo biti nešto. Zadovoljstvo koje dolazi iz toga je vrlo često daleko veće i dugotrajnije nego samo zadovoljstvo spoja. Mogućnosti. Tu je ego. Vrlo otvorena guma. Ja sam vrlo otvorena guma. Ja uzimam obzir da bi mogao biti tumor, leukemija, neki oblik čudnog karcinoma, kombinacija Alzheimerove leukemije i nuklearnog napada. Ja sam otvoren za sve, ja imam vrlo otvoren um. Ego
Uvijek laže zbog toga što govori sa nivoa opasnosti i prijetnje, koje nema. Bez obzira što smo u materijalnom svijetu, nema opasnosti. Bez obzira što smo u video igrici usred minskog polja i okruženi neprijateljem, za igrača nema opasnosti. Može on biti uživljen koliko hoće, može on plakati, cviliti, padati po podu, ali za njega, za osobu koja ga gleda van tog virtualnog svijeta, ali isključivo za osobu koja gleda, kad ja gledam svog sina kako igra igricu, recimo. Lupa od stol i čujem na zvučniku isto prijatelji njegovi koji skupa online igraju s njim. Jesi ti normalan? Poginuo si, luđače jedan. Ono, viču jedan na drugoga, psuju, vrijeđaju. Ja ovako stojim sa strane. I onda, jel ti vidiš ovo? I on, Tako isto mi Bogu. Jel ti vidiš ovo? A ono, evo ti još. I onda mi, okrutan. Boga nije briga za moj bol, Tako isto recimo da mene sin pita. Što tebe nije briga sad za moj vojnički status ovdje u igrici? Ja bih rekao, jel me voliš? Pa ako me voliš, onda će trebati biti važno što ja uporno deklariram svoju ljubav i negiram vrijednost njegovog uvjerenja u isto vrijeme. Vrijednost njegovog straha, prijetnje, što god da već. Isto što rade svi roditelji svoje djece. Mislim, ne stalno, ali hoću reći u tom smislu. Čak, zapravo i stalno. I kad je moj sin bio mali, kad mi je pokazao neku igračku, tata, gle, ja bi, ali u stvari unutra, za sebe, ono, mislim, to meni nije važno. Nije da se ja rugam njemu, ono, šta je njemu važno. Naravno da mi je to, super, bravo, ali meni osobno nije. Tako isto i Bog. Joj Bože, samo da me ona voli i samo da mi uzvrati ljubav, to je meni važno, da Boga. Šta je još novog? Malo ja karikiram, naravno. Ali lažni identitet nam sugerira šta je dobro za nas na osnovu neke prijetnje. Pojavi se posao, novci, prilika da negdje otputujemo ili je na popustu karta ili neka osoba nam se ponudi, bude zainteresirana za nas. Baš se poklopi nešto. Ego želi čitavo vrijeme puniti svoj sadržaj. Tako kad dođe krizna situacija, da on uvijek ima prednost. Meni treba, jer ja... Kao, na primjer, starija osoba ima prednost u tramvaju. Zato što ima više... Jel? Više sadržaja. Mene bole i križa, imam 82 godine i srce mi slabo. Ok, ajte. Što će reći mlada osoba? Ja imam nategnutu kožu 18 godina i super probavu. Koji sadržaj ima mlada osoba da dobije prednost u tramvaju? Nema sadržaj. Nema identitet. Stara osoba ima identitet stare osobe. Strganog tijela, velikih bolova. Sigurno neću za osobu sa 80 i nešto godina reći što po njemu nije ništa. Vjerovatno je zdrav skroz. Ne, najvjerovatniji skroz bolestan. Iz toga daj mi bar da sjedne. Tako to je, lažni identitet nema vrijednost. Nikakvu. Zato što traje samo jedan život. Ja mislim kako Kristijan kolega ima veliku vrijednost. Ali kada bi vidio sva moja tijela u zadnjih barem 15.000 života, recimo, i vidio što me čeka u sljedećih, nadam se neću, ali recimo, što bi me po karmi čekalo. Kako bi onda gledao na ovo što sad ima? Kao za sve vas koji ste promijenili više auta. Neki od vas mlađi pa možda nemate taj iskustvo. Ali kad jednom promijenite 10. auto, niti jedan od njih, to je sad samo auto. Već planiramo drugi. Već čim kupimo ovaj, već mislim, dobar je, ali idući koji ću kupiti će biti takav i takav. Što samo tako? To kao da se oženimo, moja druga žena, jel? I onda joj kažem, ja, ona mi je super sada, ali treću ženu planiram jednu crnkinju. Tako da, da moja sadašnja žena, da je jasno da nije jedina, jel? I najvažnija. To bilo brutalno. Na što bi ličile naše veze? Reci. Malo pitanje, kažeš da naš lažni identitet traje samo jedan život. Mm-hmm. Mislim sam da si ti pričao na predavanju da kada umremo,
da s nama ide i um. Znači ide i ego. Ide i ego, ali ovaj identitet. U materijalnom svijetu mi imamo beskonačni niz identiteta, nije jedan. Jedan identitet je duhovni identitet. Onaj koji je uvijek isti, to je duhovni, ali on je prekriven, on nije aktivan. Sad ćemo doći do toga. Tako da mi, zato materijalni identiteti nisu toliko važni. Zato što ih ima previše. To je ta poanta. Ima ih previše, redaju se jedan za drugim. A? I sami po sebi, kao inflacija, što više printamo novaca, to svaka ta novčanica manje vrijedi, prirodno, što ga ima više manje vrijedi, manje mu je cijena. Ali on hoće nas uvjeriti zbog toga da je ovo jedini život. I zato su stvari u ovom životu najvažnije. Toliko osoba može doživjeti patnje ako, recimo, izgubi ruku, ili vid, ili sluh, ili sluh na jedno uho. Funkciju genitalija. Odmah depresija. Ili malo lošije probao radi. Joj, sad ću sad ovako cijeli život. Kako ću sad ovako cijeli život? Joj, koma. To je doživljaj lažnog ega. Tu je on u pozadini koji kaže ovo je jedini život. Pa nećeš ga valjda ovako živjeti. Šta je ovo? Ako ovdje imaš izbora, nemaš. Molim? Kažem, nemaš izbora, čak i da ga tako živiš. Imaš. To je poanta. Jel kad ne bi imali izbora, kad bi sve jedno bilo kako razmišljaš, onda... Ne, kažem ovo fizički. Čak i da izgubiš sluh, jel... Aha, da. Na što ne možeš... Utjeti. To je upravo to. Kao da sam ljut što sam rođen na zemlji. Znaš, ja bi... Besmisleno, beskorisno. Ali, ego će bez problema to napraviti. Zašto? Da bi povećao svoju vrijednost. Ako ne mogu biti sretan, onda ću biti ekstremno nesretan. Tako da se poveća drama, važnost toga svega. Gledaj što mi rade, gledaj što mi se događa. Jel vidiš ti kako je meni? Jel vidiš ti što oni, ja njima ovo, a oni meni ono? Ja već 30 godina, a meni oni ovo. Ja totalno bio ljubazan, a oni meni ovo. Da je ego je tu, on se budi sa strahom da ćemo ga jednog dana ostaviti. Znate što je ego? Ego je žena koja je odabrala muža daleko iznad njene statusa, da tako kažem, kvalitete i... To je ego. Znači, on se zgrabio za nas zato što mu treba pažnja i fokus. I to od koga? Od nas, od duše. Zašto? Zato što je naš fokus daje život materiji. Naš fokus, duhovni fokus, daje život materiji. Materijalna energija je mrtva, neživa, nesvjesna. Ona oživi, animira se, kada duša njoj da fokus. Što na umu, to na drumu. Čak i nesvjesne stvari počnu se odvijati, čak i mrtve stvari nam dolaze, kao na primjer privlačenje novaca ili tako ti stvari, koje nam trebaju za život, nam dolaze ako damo tome pravi fokus. Ako se duša na pravilan način fokusira na neku materijalnu formu, ta se materijalna forma materializira. To je moć duše. To je pravi ego. I ako lažni ego sazna, ako mi saznamo to koju moć imamo, lažni ego automatski gubi važnost. On više ne može ništa za nas napraviti osim što će nam smetati u ovom životu. I eventualno smetati na duhovnom putu i eventualno nam dati informacije o tome kad bi trebali ići na WC, u koji WC, muški ili ženski, koju odjeću da kupim, da li da kupim ono, crnu majicu ili roza. Aha, ja sam žena, trebalo bi to. Ja sam ipak muškarac, trebalo bi to. Onda je lako egu postaviti granice i staviti ga na poziciju izvršavanja dužnosti. Znači, dobit ćeš samo ono što ti je dužnost da dobiješ. Što je meni dužnost da ti dam. Ovo ostalo ne. I onda počinje život, duhovni život počinje sa jako puno ne. Jako puno ne moramo svom egu reći. Svaki dan moramo se pohvaliti da smo barem za 10 stvari rekli ne. I onda možemo povećavati. Danas ću jednoj stvari reći ne, koju inače uvijek kažem da. Ali moram primijetiti to. Znači da, svaki dan idemo kupiti neku griskalicu ili nešto prije ovoga ili poslije onoga. Svaki put poslije ručka napravimo ovo. Svaki put nešto što bez čega možemo živjeti, apsolutno. Nama daje zadovoljstvo, ali to zadovoljstvo samo po sebi nije potrebno i nije baš korisno za duhovni život. Recimo, ljudi vole popiti kavu.
ljudi vole pogledati tijesti ili tako neke stvari. Ajde dan, ili zapaliti cigaretu ili popiti pivu, ovisi kako prakticiramo, jel, duhovni život, ili volimo spavati malo duže, ili volimo jesti malo više. Ili slatko. Ha, ili slatko. I onda ću reći, danas mi je žena spremila kolač, pitu je napravila, joj, pita me čeka doma. Znate ono, doma me čeka nešto lijepo, toplo i slatko i baš sam tamo gladan, onako malo, super će doći. I onda se sjetimo, baš bi mogao tome sad reći ne. I onda ćemo vidjeti kako je, ne jedan glas iznutra, nego gromoglasno, herkulesno, kao Zeus iz oblaka. Če, ne, ja hoću, ne, danas ne, evo, danas ne. I onda, i to je zanimljivo, neka će biti ko iz oblaka, ali iz oblaka je obično onako ko grom kad nas neko kritizira. I onda, šta on meni, šta ko bl. Ali ovako kad trebamo mu udovoljiti, pa mu ne udovoljimo za neke njim, onda počne cviliti i davati argumente. Pa nisam već dugo. Pa to je samo jedna kockica. Samo jedan šnjof. Samo jedan lic. Samo malo. Evo, 5 minuta. 5 minuta. Tako dobijemo parking kaznu, jel tako? Evo, 2 minute samo ću skočiti tu bio, jer je obično parking loš. I onda 2 minute se pretvore u 4, dok mi još, evo, taman sam sad došao na red, a on već napisao kaznu. Lažni ego ne podnosi ne. On želi da mu udovoljimo svako njegove želje. Kako to znamo? Tako što živimo svoj život udovoljavajući svako njegove želje. Čak i ako kažemo nečemu ne, to kažemo zato što je to naša želja. Ali kada mu kažemo ne na osnovu naređenja višeg nekog autoriteta, nekog ko nismo mi i naš osjećaj i naš komfor, to je... Na taj način se odvajamo od lažnog identiteta. To je jedini način, posebno u ovom dobu, da mi možemo uspješno, svakodnevno, svom nižem ja, svom materijalnom ja, koje je zasnovano na strahu, potrebi, neimaštini i bezvrijednosti, besmislenosti, bespomoćnosti, ja, na tome je lažni ego zasnovan. Htjeli mi to ili ne? Samo rođenje je trauma. Sam boravak u maternici je trauma. To piše u Šrimad Bhagavatam, u 3. pjevanju. Koju patnju dijete proživljava. Samim rođenjem i bivanjem u maternici. Užasna patnja. A onda još kad se rodi, prvo što napravi je plače. Drugo što napravi je plače. Treće što napravi je plače. Onda spava, onda opet plače, pa spava. To je početak naše materijalne egzistencije, zasnovan na patnji. I to je za ego sasvim normalno. Ego će uvijek sugerirati nešto što će nam donijeti patnju. Zašto? Zato što uživanje u materijalnom svijetu nije toliko intenzivno i brzo proći. Patnja je intenzivna i nikako proći. Uvijek patnju možemo stalno izazivati. Naprimjer, ako mi sad masaža dlana onako daje zadovoljstvo, masirat ću ovo 6 sati, mi neće dati 6 puta veće zadovoljstvo. Ali ako se mlatnem po dlanu sada, mlateći ga 6 sati će mi dati 600 puta veću patnju. Tako da je materijalni svijet namijenjen za patnju, to je ta poanta, lakše je dobiti patnju. Ako idemo jednostavno analizirati, lakše je dobiti patnju, lakše je održati patnju nego uživanje. Stoga njegova namjena ne može biti za uživanje. I egu to mora biti jasno. Jer ego uvijek obećaje uživanje. Joj, samo jedan ovaj sa nju i malo ovo i onda će biti sretan. No međutim, ono što pravi ego treba reći je ne, nećeš, to nije namijenjeno za sreću. Neš biti sretan i nećeš to dobiti. Dobit ćeš nešto što će ti dati pravu sreću. I onda kad mu to kažemo 1000 puta ne, onda on prestane pitati. Onda on prestane pitati i ako pita, to pita sa smanjenom glasnoćom. Neće biti toki problem, reći mu ne više. Ego oslabi. Ego treba oslabiti. Ego ne smije biti jak. Pohvale, nagrade, povećanje vrijednosti egu. Bilo kako povećanje vrijednosti egu. Čak i ako napravimo neku duhovnu stvar, duhovnu aktivnost koja je dobra, dobivati pohvale stalno i tražiti pohvale, nikako nije dobro. Slušati pohvale nas same na duhovnom putu nije dobro za nas. Jer to sve napumpava vrijednost našeg materijalnog ega. I da bi mi
da bi duhovni ego došao do izražaja, treba mu ispuhati materijalni ego, jer on jednostavno zauzima cijeli kadar. I da bi ispuhali materijalni ego, ne smijemo mu udovoljavati. To znači ne udovoljavati materijalnim željama. Osim ako nisu odobrene od strane autoriteta. To znači, moj ego kaže da sam gladan, da li smijem jesti, dragi učitelj? Naravno da smiješ jesti, to udovolji, to moraš udovoljiti. Ali ovo i ovu hranu, ne ono koje si ti mislio, nego ovo i ovo, na ovaj i onaj način. Nije samo da ćemo otići u trgovinu, zgrabiti vrećicu i strpati je u usta. To je ego. Znači, ja gladan i stoga hrana za mene. Ne. Hrana mora biti prvo posvećena, produhovljena, ponuđena Bogu, tako da bude produhovljena. Bez karme i bez nasilja. I onda tek uzimamo. To je onda duhovna hrana. To više nije akt zadovoljavanja ega. Ego je morao čekati. Svaki put kada ja spremim nešto za ručak, onako fino miriše i toplo je, umjesto da odmah šljok idemo servirati u tanjur i idemo odmah gutati to. Prvo to ide na Krišnin tanjurić, pred oltar, i onda ponudim prvo Bogu kao glavnom gostu, odnosno domaćinu. Na taj način moj ego mora čekati i zna, ovo nije za tebe, ovo je za Boga. Vremenom, kako to, ako to radimo svaki dan nudimo hranu Bogu, naš ego će naučiti da hrana nije za nas. Vremenom. Na početku to bude zanimljiv ritual, onako fora, ali nakon nekog vremena to postane navika. I onda dođemo do izazova kad smo gladni i ne da nam se sada provesti 5 minuta posvećujući hranu i izgovarajući mantri, ali sam gladan. I onda ego, ja sam gladan, ja imam prioritet. Ej, vidiš da mi krulji u želucu. Nisam spavao cijeli dan, ja moram. Boli me tu nešto, meni se dignite. To je gdje onda mi vježbamo poniznost. Da ne udovoljavamo nepotrebnim zahtjevima našeg materijalnog tijela, kojemu je glavni predstavnik naš materijalni ego. Reci. Jasno mi je kad si pričao o tome da pohvale, divljenja, lovorike i sve takve stvari, naravno. Prema nama samima. Prema nama samima nikako nisu dobri za nas. Baš nikako. To mi je savršeno i kristalno jasno. Čak i na materijalnom nivou, zone, osim ako si dijete, previše pohvala te samo može pokvariti. Jako brzo te pokvari, u stvari. Jako brzo i zavedete na neke putove koje uopće nisu realne, koji nemaju veze s ničim i tako. To mi je kristalno jasno. Ali zašto imaš toliko protiv zadovoljstava? Kojih? Što sam rekao? Pa evo, na primjer, uživanje u čokoladi. Aha. Uživanje u kavi. Uživanje u... Dobro, znam da je za vas pušenje smak svih svijetova. To i nije baš. Ima puno gorih stvari. Pušenje je jedna od manjih stvari. Da? Pa da. Jedanje mesa, kockanje, nezakoniti seks, što je puno gore za tvoj duhovni život nego zapaliti cigaretu i popiti piva. Ja sam uvijek mislila da vama... Ma je... To je To je nešto što ja uopće ljudima i ne govorim da ostave. Mislim, ne kažem im da nastave s tim, nego im ne tjeram, znaš, moraš ovo ostaviti, pa to će samo o sebe otići. Nikad se ne tjera osoba da ostavi te stvari. To su kako bi rekao, sidra naših zadovoljstva i bez toga osoba pluta ono ko duhu naokolo kad nema zadovoljstva, onda će tražiti nešto još gore ili će upasti u depresiju. Dakle, nije poanta da smo mi protiv zadovoljstva. Zapravo, Krišna znači izvor sveg zadovoljstva. Onaj koji privlači sve koji privlača. I stoga, predano služenje Boga bi značilo, na primjer, kao da se družiš sa komedijašom. Što možeš očekivati da će ti se događati? Smijeh. Jel tako? Sigurno nećeš plakajući, osim od smijeha, doći od njega. On je komedijaš. Tako, Krišna je neko koje je vrhunski blažen i zabavan. Cijelo vrijeme zabava. To je ono što se propagira, da je Bog cijelo vrijeme sretan i pun zabave, pun humora, pun dogodovština, pun nestašluka, pun... To je ono što on voli raditi. I stoga, druženje s njim i kontakt s njim ti daje daleko veće zadovoljstvo nego ta čokolada. I sad, ta čokolada nije problem ako bi je mogla ponuditi Bogu. No, međutim, Krišna je odbija i kaže, neću to prihvatiti, jer to nije dobro za tebe. To je poanta. Čokolada nije dobro za nas. Ovakva kako se prodaje van. Naravno da se sve te supstance mogu nabaviti sirove i koristiti kao lijek,
Ali kad bi sirovu čokoladu jela, sigurno je ne bi mogli jesti ovako. Kad probala sirovu čokoladu. Nije. To je gorko, tu nema šećera. I to, ono, znaš, došlo je ovako mali komadić, cuclaš na nepsima gore pola sata. I to je onda, ima zdravstveni učinak na probavu i na što ti ja znam, svašta, imunitet i ima vitamina C i ovih. Inače se pravi kakao smatra superfood. Znači, ono je izuzetno kvalitetno, ali ovo što je vani, znači o tome govorim, uživanje koje je grešno. Znači, toliko su stavili šećera da bi ti mogla tako uživati u tome, imati puno šećera, stoga to nije uživanje u čokoladi. To je uživanje u rafiniranom šećeru. A nemoj mi reći da ima nešto dobro u tome, znači samo. Umjesto da pojedeš cijelo onu čokoladu, pojedi onoliko grama šećera koliko ima u čokoladi, samo ovako sa žlicom. I vi ćeš da neće biti zadovoljstvo isto. Da ćeš se osjećati kao da truješ svoje tijelo. Kojiš? Tako da, Krišna nema ništa protiv da mi budemo sretni. On zapravo želi da mi budemo cijelo vrijeme sretni. Ali on zna da se cigaretama, alkoholom i mesom da nećemo dostići taj nivo sreće. I stoga on kaže, ja ne želim da mi to nudiš. Jer ako mi to nudiš, to bi značilo kao da ja to odobravam. Razumiješ? Kao da dijete od 13 godina kaže, tata daj mi za cigarete. Ako on kaže, ok, evo ti, da udovolji svom djetetu, onda odobrava ono što će biti loše za dijete. Ne, sigurno neće ovoga uništena pluća dati sreću djetetu kasnije. A to što su mu dali par godina sreće, znaš, ono da se osjeća starijim malo i tako dalje, za roditelja nije dovoljno dobro da mu da, nije dovoljno na vagi, znaš. A opet s druge strane, kupit ćeš djetetu bicikl, ali tako? Zato što količina patnje je, će najvjerojatnije biti manja nego količina sreće. Sigurno će pasti, sigurno će se razbiti, neko će mu ukrasti biciklu, ali to se neće događati stalno. Iz toga ćeš mu kupiti biciklu. Iako će se razbiti na njoj, 100%. Tako da je tu, znaš, Krišna nam daje ono što će nam dati više sreće, a manje patnje. Tako u materijalnom svijetu, vegetarijanska ishrana će ti dati manje patnje nego mesna ishrana. Kao prvo jeftinija je, manje nasilna, lakše do nje doći, ne moraš klati ništa. Ili plaćati neko da kolje cijela ta kompleksna industrija koja je užasno kontaminirajuća. I stoga on kaže, ne, od svih stvari koje sam stvorio za hranu, za čovjeka je ovo najbolje. Probaj pa ćeš vidjeti. Za lava je ovo najbolje, ne povrće i voće, nego meso. Tako da je to sve mjesto, vrijeme i okolnosti. On samo želi zamijeniti tvoje zadovoljstvo sa nečim što će dati puno veće zadovoljstvo. Ali on nema ništa protiv da ti imaš zadovoljstvo. Tako kad ti zapališ cigaretu i osjetiš ono zadovoljstvo, Krišna nema ništa protiv toga. On ima protiv posljedica koje će doći. To je poanta. I ono što radiš sebi, kad zapališ, više ne možeš mirisati lijepo. Kužiš, ljudima kojima recimo jako smeta miris cigareta, sigurno neće htjeti biti u blizini s tobom, stoga zatvaraš ta vrata. Ti možeš reći, ja baš mi briga za njih. Ali zatvaraš ta vrata, to je pa onda. Moraš reći, baš mi briga za njih. I onda Krišna gleda sa strane i kaže, to nije dobro za nju. Da su je ova vrata otvorena, bolje bi je bilo u životu. Na način na koji ona to i ne zna. I nikad neće ni znati, pošto je ta vrata nikad neće biti otvorena, radi uživanja koje ona odabrala. I Krišna kaže, to je niže uživanje, ja za tebe imam nešto bolje. Hoćeš? Onda ti kažeš, neću. Onda on kaže, okej. Inače bi ti odrubio glavu na prvoj cigareti. Dao bi ti tumor nakon prve kutije. Zašto? Zašto ne? Ako on to stvarno ne odobrava, on bi prvi alkohol i nama bi jetra odmah prokrvarila. Kad bi to bilo očito da je on protiv alkohola. Čekaj, koga je stvorio, majko? Ko je stvorio cigaretu i uživanje u duhanu? Krišna. Krišna, sve je on to stvorio, ali sa specifičnom funkcijom, razumiješ? Kada se to radi, zbog čega i ko to radi, ko to može raditi, to su specifične funkcije. Tako da znaš, Krišna, i te kako je za zadovoljstvo. On želi da ti vrištiš od zadovoljstva i plačeš od sreće cijelo vrijeme. I ti i ja i svi mi. Samo, isto kao i roditelj, želi da je dijete sretno, ali ne na način da krade drugima igračke. Ja znam u parku, djeci je super kad vide neku igračku i samo ju uzmu, ja, oni su sretni, ja, pusti ga, nek je sretan. E, ali to će ga učiti krađi u isto vrijeme. I stoga će imati više posljedica nego dobrobit. Tako, eto, to je. I sada mi dolazimo do toga kako promijeniti slijed naših misli, kako ne razmišljati na materijalan način, kako ne stalno podnositi zahtjeve ega, tako da stvorimo novi sadržaj. Kako se stvara novi sadržaj, i to onaj koji će ući u podsvijest, konstantnim, svakodnevnim ponavljanjem. I tu nema druge. I sada vede kažu, jedan način ponavljanja je da čitaš knjige, slušaš predavanja i tako dalje. Ok, tu ti ponavljaš sam sebi, to je slušanje i ponavljanje samog sebe. To je
tako počinjemo, tako uzmemo knjigu, tako razvijemo interes da čujemo to od nekoga. Inače, zašto ste došli na moje predavanje? Slušate moje predavanje na audio DVD-u i čitate moje knjige. Ali ima nešto u ovome, tako? Ima nešto u ovoj razmjeni. Kad se gledamo, kad klimamo glavom, kad klimamo ovako glavom, kad postavljamo pitanje, kao je ček. Definitivno nam daje sadržaj koji dulje ostaje. Je li to istina? Ja mislim da većina ljudi ima veću impresiju nakon predavanja i seminara nego nakon čitanja knjige. Većina. Neću reći svako, ali oni ljudi koji imaju stvarno dobru imaginaciju da utonu u knjigu kompletno i da se izgube, to bi mogli napraviti slušajući, recimo, predavanje ili ono, tu da su prisutni, neposredno. Tako da, sada je samo pitanje koliko smo mi željni tog sadržaja i što ćemo učiniti da ga dobijemo. Vi tu dolazite redovno. Vjerujem da čitate knjige i slušate predavanja razno i raznih učitelja. Po tome se vidi ozbiljnost osobe. Koliko je spremna uložiti, jel treba svaki dan tu doći? Ja znam kako je to. Mislim svaki dan, na predavanju. Radite cijeli dan i sad najveće umjesto da imamo vremena za sebe, treba ovdje doći, to je napor i ne žive svi tu na Trešnjici. Neki žive na drugom kraju grada. I to je ono što se traži, doslovno to je ono što se traži. To nije ono, joj da ste barem tu negdje blizu mene. Ja, ali onda tvoj napor ne bi bio tako velik. Ne bi imao priliku da pokažeš koliko ti je stalo do toga. A, u ulazu mi je centar. A, šteta, sad nemaš priliku napraviti hodočašće svaki put. Ići na sveto mjesto. Što je sve? Ovo je sveto mjesto. Zašto? Zato što se ovdje diskutiraju duhovne teme. Ljudi koji su zainteresirani za duhovno samospoznanje. To je ono što čini nekom mjesto svetim. By the way, pjevamo sveto ime, govorimo o Bogu i o duši i našem odnosu i kako biti bliže Bogu. Čemu služi sveto mjesto nego upravo tome? Ako mi možemo bilo koje mjesto napraviti svetim mjestom. I onda što se češće tu okupljamo, to sveto mjesto ima veći efekt na cijelu okolinu. Kad bi se ovdje cijeli dan pjevalo sveto ime i održavala predavanja, znate koja bi to vibra ovdje bila. Kogod dođe bi bio ponesen sa samom vibracijom. Mislim, sad je lijepa vibracija, ali recimo da se da cijelo vrijeme promet neki, da se stalno nešto zbiva. Nažalost, mi trenutno ne možemo eksperimentom dokazati glas duše unutra. Neki kažu da je onaj prvi glas koji nam se javi u nekoj dilemi, u nekom odlučivanju, da je glas duše. Ali, ovisi. Ja ne bih rekao za nekog serijskog silovatelja da može računati čak i na taj prvi glas. Da li da je samo zgrabim za vrat ili da je mlatnem šakom? Koji je prvi glas bio? Da je zgrabim za vrat. Vidiš, Bog mi je prvo rekao. Stoga ne bi htio ići toliko na toliko odobravanje da mi svi imamo apsolutno pristup Božijem glasu, bez obzira u kakvom smo stanju svijesti. Ne, životinje nemaju. Njihov Božji glas im kaže za kolji, pobjegni, sakri se, pari se i tako dalje. Samo u ljudskom obliku života Bog pristaje da nam da božansku instrukciju. Ali samo, to će on napraviti, pa možemo razumjeti, to će nam samo napraviti ukoliko vidi da mi to možemo čuti, da mi to želimo čuti, da smo spremni tako nešto čuti i to napraviti. Što bi nam davao instrukcije koje mi ne želimo poslušati? Ja to ne bi nikome radio. Zašto bi Bog? Dakle, da mi na početku nemamo ništa od našeg duhovnog identiteta, osim da bude, da ga aktiviramo kao senzor. Što to znači? To znači izložiti se duhovnoj atmosferi i onda pustiti da se duša samo probudi. To je jedino što mi sada možemo. Doći na predavanja, mantrati, meditirati, raditi neku službu duhovnu, slijediti učitelja, savjetovati se puno, razgovarati o tome i pustiti da taj utjecaj probudi naš pravi identitet. I onda ono što se dogodi je da sadržaj pravog identiteta, vidjet ćemo da je sadržaj pravog identiteta već tu. Već je sve tu. Mi nikad nismo zaboravili stvarno na Boga. Mi nikad nismo zaboravili na naš odnos s njim. Mi nikad nismo zaboravili romansu koju imamo s njim.
To je ono što nismo nikad zaboravili. Nakon 40 godina ljudi se mogu sresti koji su recimo u srednjoj školi imali neku strašnu povezanost i romansu. I onda kad se vidi nakon toliko godina, sjećanje se oživi, jel tako? Ne mora isti osjećaj nužno biti, ali će krenuti tim naravno, starije tijelo, drugčiji um, osoba možda skroz drugčije izgleda, pa je malo teže to povezati, ali svejedno će se aktivirati, bar ako ništa drugo sjećanja. A sjećanja automatski aktivira osjećanje. Dakle, mi samo trebamo aktivirati sjećanja na Krišnu. Kako se to radi? Dozivaj ga. Dozivaj ga. Ljudi koji izgube sjećanje, amneziju neku dožive zbog udarca, donesu im se slike, svaki dan oko sebe onda stave slike svojih poznatih, čitaju neka pisma, nešto što su oni sami napisali, neke filmove koje su voljeli. Ja, moraju im se nametnuti to, da tako kažem. Tako da se uspije probuditi uspavano ili potisnuto sjećanje. Tako da amnezija stvarno ne postoji, ako možemo izaći iz nje, to nije stvarni gubitak pamćenja, to je potisnuto zbog neke traume, nekog udarca, potisnuto sjećanje. Tako i mi imamo, zbog toliko puno smrti koje smo doživjeli u materijalnom svijetu, mi imamo potisnuto sjećanje na Boga. Znate zašto? Zbog toga što kada bi mi u ovom stanju svijesti postali svjesni da svaka patnja, svaka smrt, svaki gubitak u materijalnom svijetu jest djelo Boga prema nama. Sada u ovom stanju u kojem mi nismo još svjesni, znači njegovo odobrenje, i dobro i loše, ali nama je važnije ono loše, ali kad se sjetimo, dijete mi je umrlo kad je imalo 3 godine u strašnim bolovima. Ja, to je Bog dozvolio. To je sve njegova kreacija. I ako mi s tim nemamo apsolutno pozitivno iskustvo, da Bog ima pravo na to i da to nije zlostavljanje svoje duše, da to nije ubijanje duše, da to nije dovođenje duše u lošu poziciju, apsolutno nezamjeranje Bogu, bez obzira na promjenjiva stanja naše materijalne egzistencije. Zbog toga nam se on ne želi pokazati. Ali on kad bi se nama pokazao, mi bi onda mogli njemu reći: ej, zašto si mi dao da me zub boli onoliko, što mi nisi pomogao kad mi... Znači, moramo prvo doći do nivoa da mi stvarno želimo njega, a ne ego, a ne udovoljiti materijalnim nekim standardima života. Kao kad odemo, ljudi odu na Međugorje ili u crkvu ili na sveta mjesta u Indiji, isto tako, i onda ubace donaciju i mole se za zdravlje svojih bližnjih i za svoje zdravlje i za da sve bude u redu sa ostavštinom i da ne bude rata i tako dalje i tako dalje. Žicaju Boga da im uredi ovu jednodnevnu hotelsku sobu, da nam šmeka kao da ćemo tamo cijeli život ostati. To je kao da menadžment hotela gnjavimo usred noći: joj, znate šta, zavijese su ljubičaste, ja više volim zelene. I onda on onako sa onom kapicom: aha, joj, oprostite, ali koliko ćete vi ostati u sobi? Idemo ujutro, ča. Pa baš se to onda mora mijenjati. Ja hoću! I onda jadnog čovjeka tamo natežemo. I onda tamo promijeni sve. I onda sad odgovara: je, tamo potegnemo zavijese, vidimo, evo zore, odo ja. Totalna eksploatacija čovjeka, za šta? Tako, ne da mi možemo eksploatirati Boga, ali mi tražimo od njega da nam zadrži materijalnu formu, ne samo tijela, nego i uma, znači osjećaj, da imamo uvijek ljubav, da uvijek imamo zdravlje, da uvijek imamo sreću, da uvijek imamo zadovoljstvo, da nam sve lijepo ide. U svijetu koji se mora, apsolutno mora mijenjati da bi bio materijalan. To je na neki način zlostavljanje Boga. Daj mi da mi u materijalnom svijetu bude uvijek lijepo. Ali on kaže: ali čovječe, ja sam ga stvorio da se stalno mijenja. To što ti tražiš će se promijeniti u sljedećem momentu. Evo, daću ti, sad ti je lijepo, ali u idućem momentu nije. Stoga ispunio sam ti želju, a u isto vrijeme sam pustio da materijalni svijet bude onakav kako sam ga stvorio. Tako da nama jesu želje ovdje stalno ispunjene. Milijon puta su bile ispunjene. U vezi svega, i dobili smo i novce, i priliku, i poziciju, bili smo i kralj, i kraljica, i princi, bili smo i žohar, i štakor, i zmija. Sve smo bili u ovom svijetu. Sve su nam želje ispunjene, ali niti jedna ne može ostati takva u tom momentu kad je dobijemo, ne može ostati takva cijelo vrijeme. Ti si ono nešto bilo prvo?
Da, ti si rekao da Bog ima pravo oduzet nam djete, zdravlje, financije, nije bitno, nešto. Nešto svašta, zapravo sve. A kojim pravom on to ima pravo? Eto, to je moje pitanje. Komu je dao pravo da on meni to sve lijepo uzme? Mislim, nema pravo. To je moje mišljenje. Nema pravo, zato što je nešto tvoje, jel? Pa ne... Što je tvoje u ovom svijetu? Pokaži mi prstom. Nešto što izvire samo iz tebe. Ako mi je već dao Bog život. Ok, on ti je dao. On mi je dao. Stoga, ako ti je dao, dobre, zar ne ide logika da ti može i uzeti? Ako ti je roditelj dao igračku, jel ti on smije uzeti? Smije. Ok. To je odgovor na tvoje pitanje, samo što mi ne prihvaćamo, onda smo mi kao djeca. Mi smatramo da smo na jednakom nivou kao i Bog. Da smo mi odrasla osoba i on je odrasla osoba i trebali bi se dogovoriti kao odrasle osobe. Ti meni daj toko, ti tamo živi, ja ću ovdje i pusti me na miru. I to se upravo događa, zato si u materijalnom svijetu. Ne želiš ga slušati, stoga je sada je po tvome. Ali onda ono što mi spoznajemo u materijalnom svijetu, da kad je po mome, da nije dobro. Samo iz jednog razloga, ne zato što si glupa ili zločesta, kao duša ili kao tijelo, nego zato što ne poznaješ prošlost, ne poznaješ u potpunosti sadašnjost, a da ne govorimo o budućnosti. Bog to poznaje, on je izvor tih dimenzija vremenskih. Stoga on zna točno što će biti za 3 godine kad zapališ tu cigaretu, za 5 godina kad poljubiš, nakon što poljubiš tog muškarca ili opsuješ ovu osobu. Ili on točno zna i on bi te zaustavio najradije u svakom koraku. Ne, ja ti znam što je bolje. Ja ti znam što će ti dati bolje. Znaš, ti više njega povrijeđuješ nego što on ikad može tebe. Kada on vidi što ti mora oduzeti, što ti mora dati zahvaljujući tvojim željama, mojim željama, našim željama, njega boli srce, o tome se radi. Kao da te, recimo, policija, recimo da je zakon da svom djetetu ne smiješ reći ne, ni za što. Zamisli to. Zamisli to i dođeš vani i dijete kažeš, hoću ovo! I policajac tamo, znaš, gleda ono, hoćeš li poslušati ili nećeš i ti ono moraš. Kako bi se osjećala? Grozno. Grozno i užasno. Ali to ispada, aha, znači što ti ne želiš svom djetetu svaku želju ispuniti. Pa ne. Eto, vidiš, to je to. I sad samo zapamti taj osjećaj za njegovo dobro, zato što dijete ne zna što je dobro za njega. Dijete ne poznaje budućnost kao ti i ja, da ako gurnem ruku u vatru, da ću imati opekljen, da to neće samo boliti danas, da ću cijeli život imati spaljenu ruku, kožu. Ali to, kako će to dijete znati? Zamisli da dijete kaže, ti glup, ali znaš što će ti se dogoditi? Ne, naravno da ne zna. Tako isto i Bog, on zna da mi ne znamo. On će svakoj duši reći, pa ja znam da vi ne znate i ne možete znati i nećete nikad znati. I zato vam ne mogu dati da imate ono što vi želite, zato što ne znate kako je to, kako će se to odraziti na vašu sreću. I stoga on nama kroz materijalnu egzistenciju, na osnovu naših djela, pokušava pokazati da nije ovdje dobro. Nećeš ovdje dostići standard koji tražiš. Ako ga dostigneš i misliš što je to, ovo je ono što mene... Da, nema veze što ću umrijeti, nema veze što ću ostariti, nema veze što ću izgubiti sve, meni je ovaj svijet super. Ok, onda će ti dati priliku jednostavno da se rađaš i umireš u ovom svijetu i ostaneš to zauvijek. Ako želiš. Ali to bi bila šteta. Provesti svoju vječnost negdje gdje vječnosti nema. Ako si... svjestan svoje vječnosti i u materijalnom si. To znači veliki ako. Ako će se ako, da, neki jesu. Čemu onda grijeh, mislim grijeh materijalnosti? Nema onda. Znači, grijeh određuje tvoj naš nivo svjesnosti. Ako nešto radiš, a nisi svjesna Boga, griješnost u tom dijelu je veća nego ako nešto radiš, a svjesnosti Boga. Jer ako si stvarno svjesna Boga, onda nećeš raditi bilo što, onda ćeš raditi samo ona dijela koja su svjesna Boga. Ona u kojima je Bog prisutan isto. Tako da, Bog je, ali čekaj što, Bog nije prisutan stvari u svemu. Jes, zato kaže, zato nema razlike. Ako si ti svjesna Boga, nema veze što si u materijalnom svijetu, to ti isto kao da si u duhovnom. To je ono do čega mi želimo doći. Da, i nikako da počneš pričati o... To je naše pravo stvarnosti. Pričaš cijelo vrijeme o tome što nismo, pa povećati malo tamo. Da, zapravo pravo stvarnosti, ono što mi imamo za reći zvuči kao bajka. To je ta poanta. Nešto što ljudi u svakoj religiji gledaju kao, to je ono obećanje nekog raja, nešto savršenog života.
I mi definitivno govorimo o tome kakav je duhovni svijet i kako je tamo, ali u vezi našeg duhovnog identiteta nemamo što za reći, zato što je potisnut. Ono što imamo za reći je kako ga podići van. I umjesto da ti ja pričam kakav je tvoj odnos sa Bogom, ti ga sama možeš realizirati ukoliko prakticiramo, ukoliko prakticiramo određenu praksu duhovnu, mi ćemo sami doći do tog sadržaja. A taj sadržaj naravno je opisan kroz definiciju bhakti joge. Kada smo toliko privučeni sa osobom, kada nam svaka misao daje beskonačno zadovoljstvo, misao na tu osobu, jedino što želimo raditi je biti u prisustvu te osobe i pružati zadovoljstvo toj osobi. Kao kada, ako se sjetimo te zaljubljenosti prve, kad smo snažno zaljubljeni, onda nam nije problem ništa napraviti za tu osobu. Jel mi možda nije čašu vode? Da mi molim te, mi on praktički što god ti treba. Reci još, što hoćeš još? Hoću još. Roditelj prema djetetu. Dakle, to su emocije koje mi imamo prema Bogu, ali su one sada jako uspavane. Govoriti o njima je kao da ti ja, na primjer, govorim kako ćeš voljeti nekog muškarca u budućnosti. Znaš, ono, kojeg sada ne voliš, ono, ili ga uopće ne poznaješ. I onda ćeš ti reći, ono, ok, to ti pričaš, ali meni se sad teško uopće u to povjerovati. Znaš, i se s tim identificirati. Ali, Bože moj, ali onda je jedino što je dovoljno u ovom smislu da ti budeš otvorena za tu mogućnost. Da se možeš zaljubiti u nekog u budućnosti, da je to moguće, ali trenutno sada to ne osjećam. Kako da to osjećam? Pa, evo ti, gledaj njegove slike, čitaj o njemu, druži se s njim, znaš ono i tako te stvari. Napravi nešto za tu osobu, jer kada mi vidimo kakav je neko, kada se predamo toj osobi, kada idemo služiti tu osobu, kada se stavimo u inferiornu poziciju prema toj osobi. Ako želiš znati kakav je neko, daj mu kontrolu nad drugima u ruke. I onda će osoba pokazati. Kad ja mogu napraviti s tobom što god ja hoću, na primjer, kada se djevojka zaljubi u mladića i onda on vidi koliko je ona zaljubljena u njega ili on u nju, jel? I onda u tom momentu sad imamo opciju raditi s tom osobom što god hoćemo. I uglavnom ono što naprave ljudi je da iskoriste taj momentum zaljubljenosti da izvuku što više služenja od te osobe. Znači, muškarac od žene seks, žena od muškarca pažnju, romansu, što god da jedan od drugoga traže. Zbog toga što je to izuzetno intoksicirajuće biti privučen s nekom osobom, mi automatski se stavljamo u poziciju duše. To je pozicija duše. To je onaj osjećaj duše. Kad se želimo predati nekoj osobi i služiti neku osobu i kada nam je zadovoljstvo te osobe izvor našeg zadovoljstva. To, znači, bhakti yoga uvijek ima odnos sa Bogom kao duša i to je to. To bi trebalo znači, istaknuti to, vježbati to. Bhakti, mi vježbamo odnos te ljubavi i predanosti. Jesmo li mi predani u ljubavi? Naravno da nismo. Mi to prakticiramo. I to je smiješno vidjeti naš nivo. Mi tu, naš... Sad, jedinstvo se ostvaruje na koji način? Jedinstvo? Jedinstvo sa Bogom. Pravo jedinstvo ne postoji, jer je Bog uvijek Bog, a mi smo uvijek mi. Tako da uvijek postojimo kao odvojene jedinke. Ali ono pravo jedinstvo, kaže se u Vedama, kada su naše želje iste kao i Božje želje. Znači imamo iste želje. Usklađene sa željama. Znači, kad su naše namjere i želje božanski iste kao i njegove, e onda tu nema razlike između nas i njega po tom pitanju. Kada bi mi sada u ovom svijetu imali želje one koje ima Bog, naše bi želje bile ispunjene momentalno. Ali je li sve izričaj Boga? Sve je izričaj Boga, je. Pa mi smo izričaj Boga. Gledaj, ako smo mi izričaj Boga, ako smo mi njegova refleksija jednog dijela njegovog identiteta, onda to ti odgovor. Mi smo samo u dobru. Zato što je ovo, nismo samo u dobru izričaj Boga, zato što je ovo svijet dobra i zla. Ne, znači, nije. Takva je igra. Nije, ovo nije svijet dobra i zla, jel bi ispalo onda da u Bogu ima zlo? Jel sve izvire iz nečega, sve ima svoj izvor. I ako zlo postoji, ono ima i svoj izvor. Pa da, šta je izvor? A Bog je izvor, a Bog je neograničeni izvor i stoga bi mogli reći da u Bogu onda postoji neograničeno zlo. I tu je gdje se većina drugih religija lome, predstavljaju Boga kao izvor zla.
Tako da ne postoji u materijalnom svijetu, ne postoji zlo. Postoji zlo jedino ako prihvatiš, kao što recimo za igrača u video igrici postoji gubitak i dobitak, ako prihvatiš realnost te igrice. U protivnom nema nikakvo dobro ni zlo. Ako se identificiraš. Tako, ako se identificiraš kao materijalno tijelo, naravno onda za tebe postoji dualnost materijalnog svijeta. Ako ne, onda nema dobro ili zlo. Ne, smrt onda nije zlo, zato što nema smrti. Ti ćeš samo napustiti tijelo i otići dalje. To je, da, to je onda niti LCD, ekran nije ni dobro ni zlo, razumeš? Tako je. To je kad govorimo za materijalno tijelo. Znači, u materijalnom svijetu šta je dobro ili loše, znači, da li je za odgoj mog djeteta dobro da bulji ekran ili... Ali ako on bulji u ekran cijeli život čitajući Šrimad Bhagavatam i Bhagavad Gitu, kao što je on rekao, onda super, to je onda duhovno. Neće mu baš oči biti najbolje, mozak će mu vjerojatno stradati i oči, ali će duhovno napredovati, e onda se isplati. Onda se isplati žrtvovati materijalno tijelo ovoga, radi duhovnog napreda. Da, upravo... Pa univerzalno pravilo je da je dobrota ili zločestoća, dobro ili loše nečega, zasnovano na tome kako to koristimo. Znači, percepcija duše je ta koja određuje da li je nešto dobro ili kao nož. Znači, isto tako, ne znam, postoje primjere iz prošlosti, ljudi koji su bili ubojice su, pa moj se na kraju kraja bio ubojica, pa je govorio ima Boga. Okej, okay, da. Ne samo on, nego Mohamed je bio masovni ubojica, ako ćemo reći, on je bio general u vojsci, znači to je bilo. Da, i hrpa primjera gdje je ono iz nekakvog djelovanja koje u stvari te može osvijestiti da dođeš bliže. Upravo to, pa u ostalom Bhagavad Gita je na bojnom polju, Arjuna je morao sjeći glave i to po instrukciji Boga direktno da bi duhovno napredovao, tako da u tome se vidi, aha, taj princip, da, princip da materijalni svijet nije ni dobar ni loš. On postaje dobar i loš, odnosno dobar ili loš, ukoliko mi u njemu vidimo sav interes. Znači, ja pripadam ovom svijetu, e onda za tebe svijet može biti dobar ili loš. Ako ti kažeš, kao ono naš, jedan dan si u hotelu i sad ja te pitam, draga, jesu ove zavijese super ili nisu super? Ti ono, ok, znaš ono, totalno, ni dobre ni loše, nebitno, zašto uopće diskutiramo o tome? Tako da, probudimo svoj duhovni identitet, onda ćemo imati o čemu pričati, ali zbog toga isto i postoje knjige, imamo knjige o Krišni, priče o Krišni, gdje se opisuju Božje djelatnosti dok biva prisutan tu u svojim inkarnacijama, gdje možemo čitati u njemu i zaljubiti se u njega. Ali vidite, neki ljudi čitaju o njemu, kao na primjer neki svećenik katolički će čitati o Krišni, poludit, rogovi će mu izaći kada on vidi šta je Krišna radi. Ne može to Bog tako, kako on može sa ženama drugim? Kojim drugim ženama? Sve su žene njegove, i muškarci su sve njegovi, sve je njegovo. Ali ta zavist prema Bogu, jer smo navikli ga gledati na križu, znači da je na nižem nivou nego mi, sad ga gledamo kao gospodara univerzuma koji se izležava i svira flautu i uživa. A ne, to ne može biti Bog. Tu se budi i tu ćemo vidjeti što više gledamo Boga kako uživa, to je jako važno. Zato imamo oltar da ga vidimo kako on uživa. I dati mu vodu i cvijeće i neka Bog uživa, neka Krišna uživa. Njega, što više njega doživljavamo kao uživatelja, to ćemo vidjeti da se jedna zanimljiva stvar događa. Mi postajemo sretni. Neobjašnjivo. U materijalnom svijetu to nije tako. Kad daš nekome drugome sreću, onda ti nemaš. Dam ti 200 kuna, sad ih ja nemam. I taj duhovni princip funkcionira u materijalnom svijetu. Bez obzira što smo u materijalnom svijetu i to radimo s materijalnim umom i kroz materijalno tijelo i u materijalnim energijama i aktivnostima, zapravo, ako da radimo to kako Krišna kaže, dobijemo duhovni rezultat. I to je čarolija materijalnog svijeta. Kad vidimo, čekaj, kako je to onda moguće u materijalnom svijetu? Zato što materijalni svijet nije stvarno materijalni svijet. Je li tako? Je li materijalni svijet privremen ili vječan? Pa privremen, valjda. Hoće li materijalni svijet ikad nestati? Da, to je pitanje. Znači, ja ne znam odgovor na to pitanje, a bome ne znaš ga ni ti. Kako ne znam? Znaju ga već i znanstvenici materijalni. Je li energija, se energija može stvoriti? Što kaže znanost? To već i ptice ponavljaju. Energija se ne može ni stvoriti, ni uništiti. Ona je vječno prisutna. Da, ali prelazi u druge oblike. U druga stanja, ali da li je energija dalje tu? Pa je. Znači, energija je stalno prisutna. Pa sigurno da. Je li to onda duhovno ili materijalno? A, vidiš. Jel, pazi ovo, sve što proizlazi od Boga je kakvo? Duhovno.
duhovno, božansko, iste prirode kao i on. Zašto ga mi zovemo materijalnim? Ja. Pa da, to je pitanje. To je pitanje. Da, to je, mislim, ta materija samo kruče na energija. Mislim, u određenom obliku stavljeni atomi da nož odbija svjetlost i da vidiš na taj način. Da. Ali tako drastično odvajanje jedno drugo, to je sve isto. Ne, to je i zapravo jest, da, materijalna energija je isto tako duhovna zapravo energija. Sve što dolazi od Boga. Ali imamo božansku vanjsku energiju i unutarnju energiju. E sad, koja razlika između vama? To je sve Bog. Kao da pričamo zraka sunca koja je izašla iz srži sunca ili sa površine sunca. Koja je razlika? Pa vjerojatno nešto malo u zračenju možda. Ta zraka ima drugčije zračenje ako ide iz srži sunca. Ili, ali sve isto. Svjetlo, ioni, fotoni i tako dalje. Materijalni svijet je također vječan. On se nikada ne uništava. Tako po, u svojoj osnovi on je duhovan. No, međutim, samo radi nas, kao što od pjeska možemo napraviti kulu od pjeska, što još možemo napraviti od pjeska? Jako važan element. Staklo, tako je, bravo. Totalno različito od kule od pjeska. A u stvari nije. Samo je dodana temperatura i to je sve, ali tako? Samo temperatura i staklo postaje pjesak. No, međutim, jel se može staklo izmljeti nazad u prah? Može. Može. Ako imamo pravi mlinac, možemo ga ostaviti na istim onim granulama na kojima je bio. Prema tome, šta se stvarno promijenilo između stakla i kule od pjeska? Znanstvenik će reći ništa, stvarno. To je samo drukčija forma, gustoća, ali gustoća je isto samo forma, toplina je isto samo oblik, energetska forma. Prema tome, to je ta poanta. Znači, u materijalnom svijetu mi percipiramo da se stvari mijenjaju. Zato što se poistovjećujemo. I tu je materijalni identitet jako važan. On je taj koji nama kaže ja pripadam ovdje. I čim mi to prihvatimo, ja pripadam ovdje, ja sam od ovoga, materijalni svijet, onda se mi ga odvajamo od Boga. Znate kako mi materijalni svijet odvajamo od Boga? Ovo je čije? Moje. To automatski znači Bog ne postoji. Kad dođemo u tuđu kuću, na koju stvar uperimo i kažemo ovo je moje? Na ništa. Na ništa. Nek se ponašamo pristojno, jel tako? Nećemo dirat bilo što, jel tako? Nećemo stvari, o, vidiš se ti ovo, mogu ostaviti u džep. Pa njuškamo, pa lickamo. Ne možeš to raditi, to nije tvoje. A mi se tako ponašamo u materijalnom svijetu. Ovo je moja žena, ovo je moje tijelo, ovo su moje misli, ovo je moja ideja, ovo je moja patnja. Moji planovi, moja prošlost, moje traume. To je znači poistovjet govoriti ja i moje. Ja sam muškarac i ovo je moj život. Kad prestanemo to govoriti, doslovno u našem umu se drukčije, materijalni svijet se percipira drukčije, mi ga više ne gledamo kao materijal. Više ne vidimo loše u njemu. Ne vidimo loše uopće. Tako da, ali to... I to ćemo postići ovakvim razgovorima. Nikako bolje nego upravo ovakvim razgovorima. Da se uvjeravamo u ovo, da postavljamo pitanja, da postavljamo sumnje. Tako da, da kad dođemo u neku situaciju gdje trebamo upotrijebiti ovo znanje, da nam onda ovo odzvanja. Što ste htjeli reći? Reci. Što je sa zdravljem? Mnogi duhovni učitelji kažu da to donosi od sloga. Od? Od sloga. Bolest. Od sloga, aha. Bolest. Od sloga. I u ime Bože zapravo su iscjeljivali ovaj ljud. Znači, propoznati slučaj Brune Greninga, koji je rekao ljudima da su obuseti time, da su pali pod zlo i da se toga mogu odvojiti. Da. A šta je zlo? Zlo je vjerovati da smo materija, a u stvari smo duša. To je zlo. Znači, kompletno se odreći svog identiteta. To je zlo. I od toga nastaje bolest. I koja je glavna bolest materijalnog tijela? To što mora umrijeti. Mislim, ne, što nećeš moći izliječiti. Jedini način da to izliječiš je da do trenutka smrti tijela da prestaneš vjerovati u smrt, tako da ti to bude zadnja smrt. Odnosno, to više neće ni biti onda smrt. Nema gašenja onda. Onda dolazi Krišna po tebe i ti nastavljaš sa svjesnošću dalje. Nema onog napuštanja tijela u smislu da se stvari gase, memorija se briše, odlaziš u traumatično stanje egzistencije ponovno u drugoj maternici. To. Nope, nema onda smrti. To je doslovno pobjeđujemo smrt, nadilazimo smrt, uništavamo smrt. Je li to odgovor? Znači po bakti, jogi prosti.
Znači, Boga se na neki način tako približava. Da. Što možemo predati situaciju, recimo ispit na fakultetu imam, sam molim Isusa da bude prisutan, da to vodi, da dalje dođem, ono nevjerojatna pitanja, meni na ruku sve ide. Zašto onda Bog to čini? Da te približi njemu. Kada on vidi da ti to radiš da bi se njemu približio, onda će ti dati cijeli svijet. Zašto je Arjuni dao da bude kralj? Što nije to too much za ego koji je. Za njega nije bilo. Za njega je to bilo baš, zato imamo kšatrije, bramane, vajšišu, imamo različite ljude. I za nekoga će to da ima svoju radionu, za tokarskim strojem, to će ga približiti Bogu. Onda ćeš ti kao recimo neki učenjak i znanstvenik reći, po, to mene nikad ne bi, ja poludio od toga. Ja, ali tako to ide. Krišna je milostiv, tako da svakome daje. Ne, nije ono jedan metod kao što često u religijama, samo ovako i nikako drugčije. U Vedama imaš milijarde načina kako mu se približi. Približiti, to je poanta, dođi bliže, kako god, nataraj rukama, kopaj tunel ispod zemlje, ono, lansiraj se pračkom, kako god, samo da dođeš bliže. Jer jednom kad si bliže, onda si bliže, onda ti on tu, onda je lakše doći još bliže. To je baš takav napor. Molim? Pa kažem, nemoguće da je takav napor da je bliže, ako je on u nama. Ne, ne, nije, nije. Jedini napor je... Ne postoji napor, već postoji šta? Ne postoji napor prema Bogu, nego... Otpor. Otpor, bravo. Izvršno, vidiš? Logika šljaka. Otpor, to je sve. To bi trebalo postati pitanje. Pa šta je onda meni? Zašto se toliko opiram kad je to tako divno? Pa šta je nama? E, pa to mi pokušavamo otkriti kroz ovoga predavanja ljudi, šta je nama? Zašto još uvijek nismo sretni? Zašto još uvijek nismo predani? Zašto vi ne dajete predavanje ovdje? Ne nama tu u prostoriju, nego općenito sad govorimo velikoj, velikoj većini ljudi možda. Pola posto čovječanstva je prosvjetljeno. Oni valjda više nemaju taj otpor. Zašto mi svi ostali imamo takav otpor? Je vraga, pola čovječanstva, to su ljudi možeš na prste odavrati. Pola posto ljudi niste ne postali. A pola, ma kakvi pola posto, to su ogromne cifre. Tu govorimo, na prste ih možemo izbrojiti na našem tijelu. Koji ljudi, i pitaj Boga ko su oni. Znaš, ono, da li ih mi stvarno vidimo, jesu li oni stvarno tu negdje oko nas, jesmo li ih ikad vidjeli? Najvjerojatnije jesmo, znaš, ali mi, takvi ljudi su, oni samo prozuje kraj nas, ne zadržavaju se dugo. Biti u blizini takve osobe, moraš biti na sličnom nivou, moraš biti spreman na takvu žrtvu, na tako, kao recimo ako hoćeš putovati sa nekim rock bandom, pa moraš biti spreman na taj stil života, to nije tako lako. Za neko ko nije navikao. Ali, jedan korak prema Bogu koji mi napravimo, on napravi 1000 prema nama. Ti dođi na jedno predavanje, a on će ti dati, otvorit će ti razna vrata i razne spoznaje, daleko iznad onog što si zaslužio samo što si došao jednom na predavanje. Znaš. Mi nikad ne znamo kolika je nagrada stvarno trebala biti za naš duhovni napor, a kolika je na kraju ispala. Tako da je tu, uvijek je tu prisutno, nije recipročno. Znači, mi napravimo jedan korak, on napravi 1000 prema nama. I zato napravi taj korak. Dođi na predavanje. Sve ostalo će se samo odvito. A što ako kakud mi ne bude dao inspirativno predavanje? A što ako mi bude dosadno? Pusti to. To nije na tebi. To je na meni više. Jel sada? Ti dođi na predavanje i pusti onda da Krišna aranžira, da Bhakta bude inspiriran. Naprimjer, kad dolaziš na predavanje, Radije kaže, o Krišna, daj inspirira predavača da mene inspirira. Više, to je to, inspiriraj ga da me inspirira. Eto, to je to. Opet, tražiš za sebe, ali ono što je dobro i za svih. Kužiš? I onda je to super želja, to je dobra duhovna želja i ona će se sigurno ispuniti. Ako imamo takve želje koje čim ispunjenjem ne samo ja profitiram, nego i drugi, duhovno, onda imamo pravo takve želje tražiti koliko god hoćemo. To su duhovne želje i ona će nas samo približiti Bogu. Ako ne treba odustati od želja, tako je samo promijeniti. Da, meni se čini da je taj otpor koji se pitamo što je, da je u stvari identifikacija sa... Da bilo čim. Sam materijalno. Sada ti od tijela, pa nadalje onda presto identifikaciju stvari. I onda imamo veliki interes u tome, zato što smo uložili toliko... To ti je kao investicija, uložiš cijeli život u nešto, nećeš samo tako odustati. Ljudi se bore oko ostavštine, znaš, djedovine neke, samo zato što neće oni od svog djeda, naš sentiš ga drži, pa onih par kamenja, on se svađa sa vlastitim bratom oko toga, što bi trebalo da ih spoji, to njih razdvoji, znaš. Ako je sve što trebamo je polako početi otkazivati rezervacije za materijalni svijet.
Ono što se pričalo na početku. Kako se to radi? Mislim, lako je reći trebalo bi ovo i trebalo bi ono. E, kako se to radi? Ima li up, ono, knjižica upa? Ima, ima, ima. Bhagavad Gita. Najslađi zalogaj za vrijeme ručka. Obično ljudi imaju najslađi zalogaj za vrijeme ručka. Evo njega se odreći. Eto, ono što smo rekli, kreni od malih stvari, odrekni se nečeg što ti... Na primjer, evo, Anastasija. Anastasija, kad je najljepše zapaliti cigaretu? Uvijek. Pa ne stoji mama cigara na putu duhovnog razvoja. Ja sam prva ta koja ne vjeruje u ovo... odrećice od najslađeg ili cigare. Ma ne, gledaj, ja sam već pristala na to da sam duhovna nula, da su svi drugi daleko na većem nivou, jer su me to svi uvjeravali. Anastasija, slušaj, poanta je u tome... Pristala na to... Jer pušim, a svi su drugi divni. Ne, nije ti to tako, ne. To je tvoje uvjerenje. Puši dobro u duši, samo vi. To je tvoje uvjerenje. Slušaj, ne, nije pušenje dobro samo po sebi. Nemojte se hvaliti s tim što pušite. Da, nećemo reći da će nas to odvući od Boga, ali nećemo ni reći da će nam pomoći. Tako, to je naša mana, to je karakterni nedostatak, to je zadovoljavanje neke traume. No, međutim, mi to radimo sa masu stvari, praktički sa svim aktivnostima. Mi tražimo dodatno uživanje. Ne, zašto baš mora biti takav šal? Zašto nisi neku krpetinu obavila? Zato što hoćeš da lijepo izgleda. U svemu tražimo neko zadovoljstvo. Zašto naočale ili frizura? Zašto se svi ne obrijete na fino, onako na teču, znate, onako lijepo, fašistički, ne znam, ili šta ja znam. Ili ovako lijepo, ne tu nešto. Pa to je to, mi svi imamo tu traumu odvajanja od Boga. Mislim, da govorimo o raznim drugim traumama, treba samo govoriti o traumi odvajanja od Boga. I sad ono, gdje su cigarete? Kao vojnik koji je skoro izgubio život. On ono, traži onu cigaretu. Što ćemo sad reći? Ne puši, to je loše za tebe. A on jedva živu glavu izvuka. On u traumi cijelo vrijeme. Pa pusti mu tu cigaretu. Znaš, ono, neće ga to ubiti. Nek će ga ubiti odvojenost od Boga. Strah od smrti. To je poanta. Granata, jel? Kao u ovom životu će nas, taj strah od smrti nas uništava. Zato što vjerujemo da postoji. Ako kad meni neko kaže, joj, znaš, ja bi bio bakta, ali kako će ostaviti cigareta, ja uopće o tome nećemo ni razgovarati. Kad se približiš malo Bogu i s tom cigaretom, pa neće ti on reći, ne možeš mi se približiti s tom cigaretom. Ali onda niko ne bi se mogao približiti. Ja, moji prvi dolasci na predavanja su bila, vani bi ugasio cigaretu, vezao dugu masnu kosu, a još uvijek bi bio ono, opijen od sinošnjih tuluma i drogiranja, i onda bi sjeo i bio sav sretan što sam među baktama. I niko od njih mi nije rekao, kakav si to došao, sav smrdiš, nego, ej, došao si, rasipni sin, jel? Što god da je napravio, došao si, evo ga, vraća se nazad. Mi uvijek prihvaćamo, kogod da ode, i što god da napravio, kogod čak i da uvrede napravio, ako se odluči vratiti, jel je rijetko ko se vraća u materijalnom svijetu Bogu. To je poanta, materijalni svijet je namijenjen za odvajanje od Boga. Zato je ovdje lakše to. Ovdje je lakše zapaliti cigaretu nego ne zapaliti cigaretu. Ovdje je lakše biti ljut nego ne biti ljut. Ovdje je lakše biti sretan nego ne biti nesretan nego biti sretan. To je ono što je lakše u materijalnom svijetu. Gravitacija uvijek vuče prema dolje. Tako da bi trebali to uzeti u obzir. Ako nam teško ide zbog nečega, recimo ne možemo slijediti najviše principe, prvo što napravimo je priznamo da su to najviši principi i da mi trenutno ne možemo tako slijediti, ali da i to je moj cilj. U ovom životu, u idućem, ja se želim ostaviti pušenja, ja se želim ostaviti požude, ja se želim ostaviti slatkoga, ja se želim ostaviti sebičnosti ili ljutnje. Ali ne mogu to odjednom. Niko to ne može odjednom. Sve je to proces. Bhakti yoga je proces, ne moment. Proces predavanja Bogu. I ako ti cijeli ovaj život ne možeš nego cigaretom, i pitanje ti je, jel ja mogu mantrati isto tako ako pušem? Naravno da možeš, zapravo bi trebala. Ti još više onda. Ali ja jedem i meso, jel smijem imati Krišnu na oltaru? Još više. Kužiš, još više onda. Tebi onda još više treba da tako kažem. Ali mi uglavnom imamo taj, to je ono što ego radi. A viš kakva si, oni su svi bolji, ti tu pušiš, ti ovo i ono, ja se ne mogu, ti se ne možeš ustati ujutru u 4 kao i oni, bolje da od toga odostaneš. I ego je pobjedio. Umjesto da unatoč svim svojim grijesima, mi uporno dolazimo Bogu na vrata i molimo ga za milost. Onakvi prljavi, krvavi, nikakvi, kriminalci praktički, jel? Ako ćemo gledati duhovno materijalno. Nema veze, dođemo pred vrata, on će biti sretan da te vidi.
sretan, je, opet si mi došao, super. Ali Bože, ja ti sad smrdim, ko ti, to je tijelo, to nije ni tvoje, to je moje tijelo. Taj smrad, to sam sve ja stvorio, ne brini se da ćeš mene uvrijediti s tim. To je ta poanta, da moramo znati da mi Boga ne vrijeđamo sa našim dijelom. Njega samo boli kad smo mi nesretni zbog toga što smo odvojeni od njega. Njega to boli, ali on nije uvrijeđen. Zamislite Boga koji se vrijeđa. Kakav je to Bog? A i da ga boli, stvarno. I da ga, mislim, kad kažem boli, znaš kako roditelja boli kad dijete napravi nešto. Žao mi je što nisi sretni nego što možeš biti. Pa da, stvarno nas boli. Nas boli, a on kao neko ko nas voli, on reagira na to. Opet, naravno, da sad pita što Bog pati. Naravno da ne. To je transcendentalna patnja, na primjer. Transcendentalna patnja. To nije stvarna patnja. To je spiritualna patnja, spiritualna bol, koja isto tako daje zadovoljstvo kao i spiritualno uživanje. Dobro, još pitanje? Znam što sam mi htio reći kad si me pitao koja mi je cigareta najbolja, pa sam je rekao svaka. Ona koja mi je najslađa da se nje odrećem. Da, poslije jela prije spavanja, čim se ustaneš, kad si nervozna, sad mi dobro došla jedna, ajde preskoči. Preskoči je i pol sata nemoj ništa. Ne udovolji, vidiš da se neće ništa dovoljiti, samo primjećuj. Što um radi? Kad ti primjetno, svjesno primijetiš, da svjesno primjećuješ što se događa kad si svjesno odustala od zadovoljstva, onda to više nije odricanje. To je onda eksperiment, zanimljivi neki teatar, da vidimo što se sad zbiva. I onda možemo, onda, znaš, tom analizom ćeš doći do jako zanimljivih zaključaka o sebi. Ali udovoljavanjem nećeš doći do nikakvog zaključka o sebi. Sam kratko pitanje, nešto ste spomenuli, kao Arjuna je dobio kraljevstvo i to, i sada se pitam, znači, kad je neko dobio sve super u životu, kao super karma i to, to je zapravo zato da bi se vidio šta će napraviti s tim svim što je dobio. Upravo to, uvijek je test, sve je test, i kad ti se uzme isto je test. Ako imaš tu svjesnost, onda možeš uvijek reći, o, sad više nemam auto, sad moram ići pješke. Ajde, sad ću pokazati Krišni da sam jednako spremna doći na predavanje. O, sada mi nemam dovoljno novaca, sad mogu manje dati donaciju. A ja ću svejedno dati istu donaciju, bez obzira. Znaš, ono, i baš on ideš protiv onog što ti ego kaže, protiv samoodržavanja. Naravno, to nećemo stati pred prugu, ono i čeka da vlak dođe ili pustiti da nas neko upuca. Sklonit ćemo se, naravno, da čuvamo tijelo, ali nećemo ulagati, znaš, ono, ekstra napora. Ovo što smo danas rekli, to je ohrabrenje za onaj pokušaj da egu kažemo ne. I ako nam jako teško ide reći ne, onda stvarno trebamo potražiti ono, vodstvo malo, da vidimo što to krivo radim. Jer svakom se egu može reći ne, itekako. Samo treba znati. Kao svakom, zamislite roditelja koji kaže, moje dijete ima 2 godine, ja njega ne mogu kontrolirati, on je jači od mene. To neće niko priznati. Nijedan normalan roditelj to neće priznati. Reći ne. Jel da? Koja slabost, čovječe. To znači da nisu trebali roditi djecu. Ti moraš kao majka biti čvrsta ko stup, mramorni, a u isto vrijeme likvidna kao mlijeko, ono, puno meda. I to je zapravo versatilnost roditelja, posebno majke, u kojoj možemo vidjeti kako otprilike i Bog s nama. U isto vrijeme kao da nam da kaznu, u stvari nas je promovirao na viši stupanj svijesti. Tek kad dođemo na taj stupanj, vidimo da ono nije bila kazna, nego, o, super da sam izgubio ovo, da sam bio bolestan. Ja sad slavim svojih 9 godina kroničnih bolova u leđima, i vratu, i ramenima, i zglobovima, i svugdje. Ali onda kad se događalo, misliš da mi... Ja sam znao da mi to dolazi od Krišna, ali nisam znao zašto. Krišna, što moram napraviti, što moram promijeniti? I onda kad ne dobiješ odgovor, jer nisam bio spreman, a ja sam mislio da jesam, onda mi to nekako zvuči, izgleda kao gubljenje vremena. A joj, koja sad korist od ove patnje? Ali nakon 9 godina vidim da mi je trebalo 9 godina. Šta pokazuje tih 9 godina patnje? Nivo moje inteligencije, tako da ne budem previše napuhan. Da ja mislim, o, ja sam uspio. Ja nakon 9 godina patnje. To je budala, razumiješ? Čovjek koji treba 9 godina da ga mlatneš po glavi, da ga skreneš sa lošeg puta. Ok, sad barem znam koliko sam glup. Odnosno, koliko sam tupav, koliko sam vezan za materijalno uživanje. Pa i ne želim vidjeti njegove znakove. Ne, nije to, ne govori mi to Bog, on mi želi reći nešto drugo. Ne, što je to, mi odbijamo pravilno interpretirati, zato je to učitelj. Da ti on kaže, ne, meni se čini da tebi Bog govori ovo i ono, ja mislim da je nešto drugo. Ja, i onda kad isprobamo to, vidimo, u vidu stvarno je.
stvari se razriješile tek kad sam poslušao taj savjet. I onda počinjemo polako učiti jezik Boži. Šta on stvarno želi od nas. A trebamo puno iskustva imati. I tu je gdje dobivamo sadržaj za novi identitet. No, što da kažemo o novom identitetu? Ja, što da kažem? Što se napravio po pitanju novog identiteta? Nemamo ništa reći ako se nismo aktivirali. Aktiviraj se i onda ćemo imati iskustva. Znači, kad mi djelujemo spiritualno po uputama spisa i autoriteta, onda će nam se događati zanimljive stvari. I te zanimljive stvari su naša interakcija sa Bogom. Dokaz da on stvarno postoji. Ne zanimljive, nego neobične, magične, čarobne, zadivljujuće stvari. Sinhronicitet, kakav nikad u životu nismo doživljavali. Ali, za to je potrebno ego reći, ne, neće biti po tvome, nek će biti po Božjem planu. Kako bi trebao ja živjeti kao muškarac? Evo, Bog je već objasnio. Kako bi trebao živjeti kao žena? Evo, Bog je objasnio. U skladu sa tvojom situacijom, da, ovo su tvoje dužnosti. Iz toga, ali ja sam imao drugi plan, ja? Onda od njega odustani i pokaži da ti je više stalo do toga da slušaš Boga nego svojeg. I to ide polako. Od 1% poslušnosti do 100% poslušnosti. E, baš sam to htio da malo pojasniš. U predavanju si rekao da ego vrši veliki otpor našim pokušajima da mu kažemo ne, a da se taj otpor razvija ako taj otpor ne dolazi u naše ime nego ime višeg autoriteta. Da. E, kako to izvesti, kako to izgleda? Znači, imati viši autoritet, imati nekoga koga cijeniš kao inteligentnijeg i spiritualnijeg, naprednijeg od tebe. I od takve osobe tražiš savjet. Kao, na primjer, mehaničar. Možda ti znaš dignit haubu, promijenit ulje, ali mehaničar zna puno više. Onda kad ga pitaš koje ulje, kad trebaš promijenit ulje, bolje da ti on da savjet. Znaš, iako možda i ti možeš kupit ulje i... Ali za vijek trajanja motora bolje da ti on kaže koji je, to znaš sam. Jel? Tako je ovaj savjet naprednije osobe, ako stalno imamo naprednu osobu s kojom se savjetujemo, onda to pokazuje da smo ponizni, da sebe ne smatramo najpametnijim, da imamo nekog iznad sebe. Pa makar to bio neko lokalni tu, znaš, ono, ja ili neko od bakta, ili, ovaj, tu pokazuješ Krišni da si spreman jednog dana njega slijediti. Vidiš? Ako vježbamo se na ljudima. Uostalom, mi inako slijedimo autoritete, samo što ih slijedimo zato što moramo. A ovdje to radiš zato što želiš. Naprimjer, ja slijedim crveno svjetlo zato što bi inače dobio ili udarac sa bočne strane ili bi dobio kaznu. Ali kad ne bi toga bilo, kad ne bi bilo te reakcije i kazne, da tako kažem reakcije, onda ne bi slušao crveno svjetlo. Ja bih htio ići naprijed, to je poanta. Baš me briga za to što ministarstvo prometa kaže. Ja hoću ići naprijed. Ali zato što postoji reakcija i kazna, onda ću poslušati. Ali to nije isto. To nije iz ljubavi, to je iz prijetnje. I to je, crveno svjetlo je za ego. Prometni znakovi su za ego. Za dušu ne moraš imati prometne znakove koje su i prijetnje i ucjene i tako dalje. Zato što duša onda to radi iz ljubavi. A i motivirana je zadovoljstvom. Vidiš, zašto tebi dajem zadovoljstvo? Zato što ako tebi dam zadovoljstvo, ja ću imati još veće zadovoljstvo. I tu nema pomoći, znaš, u duhovnom smislu nema pomoći. Ako nekoga učiniš sretnim, ti ćeš apsolutno biti sretniji i tu nema govora. Čak i ako se trudiš biti nesretan, nećeš moći, jednostavno depresija ne može ići. Kad vidiš što si ti napravio, koliko si koristan drugima i koliko si im živote promijenio zauvijek sada, znaš, ono, nema nazad. Kad jednom promijeniš nekome tako život, ti vidiš da ta osoba više nikad neće biti onoliko nesretna kao što je bila do tada. To je osjećaj koji se ne može platiti ni sa čim. Ne možeš ti količinu novaca dati i količinu gladne djece na hrani da bi imao takav osjećaj. Ako da su tu, je i dalje motivacija bude, ali onda motivacija čista. Dok god je motivacija tuđe zadovoljstvo, motivacija je dobra. Kako dok god je? Dok god je motivacija tuđe zadovoljstvo, ne naše. Znači, zadovoljstvo učitelja, zadovoljstvo Boga, zadovoljstvo drugih. A to je automatski viši nivo duhovnosti nego da radim po svom osjećaju, onako kako ja mislim da je najbolje. Čak i ako to što radim je u redu, ako mi niko to nije rekao, nego ja sam sebi, ja sam odlučio koja će biti moja filantropska aktivnost ili spiritualna aktivnost, ja sam odlučio koji će biti moj... Ja sam izgradio svoj duhovni proces, ja imam svoje položaje joge, ja imam svoje mantre i to. To nije nikakva duhovnost, to je još uvijek totalno lažni ego, zato što tu se zadržavaš u zoni komfora. Ja ću ono što je meni okej. Okay. Ja valjda znam što je najbolje za mene. E, to ego kaže. Duša kaže, ja nemam pojma što je dobro za mene, da znam ne bi bio u ovoj situaciji gdje sam. Iz toga prilazi učitelju i kaže mu, evo ga, ja sam spreman slijediti, kaže mi što trebam raditi. I onda dalje ide sve. Onda je dalje sve na učitelju. Ne možemo mi dobiti sve odgovore. Znaš, ja da sada tu 60 sati govorim svo moguće znanje, koliko će od toga ostati unutra?
To se treba ponavljati svaki dan, a to je najbolje uz nekog. A taj neko je bolje da je naprednija osoba od nas, nego manje napredna. Što znači učitelj? Učitelj ne znači da mu prilazimo nekom indiciju i klanjamo mu se i on nam daje inicijaciju i novo ime. Ne, ne. Učitelj je svako od koga učimo. Guru je druga stvar. Inicirajući guru, to je peta stvar. To dolazi na meni tek kasnije. O tome uopće nećemo pričati. Nego bilo ko za koga smatraš da zna bolje. Mislim, to i radi, to smo radili do sada. Odeš psihijatru, psihologu, odeš mehaničar, odeš, zoveš vodoinstalatera, zoveš tehničku podršku. Technical support, to je ono što nam treba. Spiritual support. Spiritual technical support. To znači da nam neko doslovno kaže kako bi trebali kuhati hranu, kako bi trebali razmišljati o Bogu. Znači, tehnički nam objasni što je ispravno i zašto je to ispravno, i onda mi je ono, ok, idem sad to raditi. To je recept, tako se to radi. To nije ništa novo, to mi radimo stalno u materijalnom svijetu. Po receptu. I onda kad vidiš kako... Ne može biti samo intelektualno znanje. Ne može, zato kaj, moraš u praksi nešto napraviti. A to će ti reći učitelj što da radiš. To ti učitelj kaže kako da prakticiraš praksu, kojim službama da se baviš, i onda kroz to služenje praktično, intelektualno znanje, ti zapravo samo može još više ego dignuti. Tako, zato uvijek intelektualno znanje mora biti, iako je apsolutno nužno, bez znanja opet radiš ignorantno, znaš, u mraku nije isto toliko kao kad znaš zašto nešto radiš. Ali ako samo znaš, i samo znaš, i samo znaš, na kraju ispadne, ja znam. I to je dovoljno. Ja sam pametniji od drugih i to je dovoljno. Ja sam superioran i to je već dovoljno, meni učitelj ne treba, ja sve znam. Ali ja ne znam, može biti ego isto. I ja ne znam, a, u stvari ja ne mogu znati. Ili tako, ja ne, to nije za mene, ja to je pre više, to nije, ja to ne mogu, ja to je isto. Zato mi, u stvari nije jasno kad pričaš o duhovnom egu, o, i duhovnom egu, čak si spomenuo ego. Da? Šta to tebi znači? Nije uopće ne... Znači, samo da ponovim, duhovni ego znači onaj identitet koji ne prihvaća svoje upute. Znači, da bi bila ponizna, nemoj pitati sebe što znači biti ponizan. Vrlo često ljudi misle da ponizan znači biti ovo i govoriti nježno. Uopće ne. Većina naših ačari, odnosno duhovnih učitelja u prošlosti, su bili lavovi. Lavovi, oni bi ono, lupali sa onim štapom i kritizirali žestoko stvari, rezali ono, žestoko rezali, znaš, ono, ne, i nekim ljudima se to jednostavno nije svidjelo. I ovi nisu zbog toga odustajali. Tako da, poniznost znači ne slijediti sebe. To je poanta. Ako Arjuna je bio ponizan dok je odrubljivao glave i probijao, zašto? Zato što to nije napravio, zato što je on htio. On zapravo nije htio. On je htio sebe poslušati jer mu je njegovo srce reklo nije dobro ubijati. Onda mu je Krišna rekao, vidiš, to što ti sad zboriš kao mudra osoba, a u stvari si budala i slušaš svoj ego. Zato što ćeš tako ostati u granicama zone komfora i neš nikad napraviti ono što je dobro za sebe i za druge. Tako da, a što to znači biti ponizan? To će nam učitelj reći. Bitno je samo da ti tvoj ego ne kaže. Da ti tvoj ego ne kaže. I čak i ako ti tvoj ego kaže, da li znači biti ponizan, recimo, šutjet za vrijeme predavanja cijelog? Sama činjenica da si postavila to pitanje znači da si ponizan. I onda bi ti ja rekao, ne, to ne znači biti ponizan. Zapravo ponizan znači postavljati pitanja. Ali ne za vrijeme čitavog predavanja, nego na kraju predavanja ili ako nešto stvarno, ono možeš dignuti ruku i tako. Znači, postoji metod za sve. I ako slijediš metod, automatski si ponizna ili ne slijediš svoj. To znači slijediti autoritet. Znači, neko ko ti je dao metod, ti ga slijediš točno onako kako je dan. To se zove poniznost. Ako ti učitelj kaže meditiraj 2 sata na dan i radi tu i tu službu, i ako ti to radiš, to se zove poniznost. Čak i ako možeš biti još uvijek na materijalnom nivou, još uvijek možeš imati svoju ljutnju i svoj ego, ali sama tvoja, znači sama tvoja osnova tvoje egzistencije, sada slijediš učiteljevu instrukciju i od samog početka ti si na nivou poniznosti dok god to radiš kako ti on rekao. Čak i ako je to nesavršeno, jadno izgleda, nikakva meditacija, slabo radiš tu službu, ali je radiš, trudiš se, jednog dana ćeš doći do savršenijeg nivoa, samo tvoje slijeđenje znači poniznost. I tu samo ono što se dignemo iz stražnice i dođemo na predavanje, nam ono što nam Krišna napravi u srcu nam otvori mjesto za znanje koje ćemo večeras čuti da ostane unutra, znaš. Ali ako bi došli, okej, idem vidjeti šta ovo budala kaže, znaš, i ono, čak i ako poslušaš cijelo predavanje, neće se ovdje zadržati, jer ga nisi prigrlila, nema te poniznosti, znaš, u ovo meni treba, nema prihvaćanja od gore. Znaš, to znači poniznost, prihvaćaš od gore
i sebe stavljaš da si ti ispod tog gore. Znači, ja sam ta koja prihvaća, to je automatski inferiorna pozicija i to te drži ponižno. Dogod mi počnemo izmišljati svoja pravila i slijediti ono što mi želimo, gotovo je sa ponižnošću. Koliko god da to radimo skrušeno i na fini način. Znaš sami da su najzločestije osobe one koje na finjaka ti priđu, na kraju se pokažu kao najokrutnije, najzločestije i najmanje ponižne. Tako da trebamo se čuvati tog lažne poniznosti. Ona je žestoko kritizirana u vedama, lažna poniznost, lažna predanost. Samo da bi do tog statusa došli čim prije, tako da ne moramo to raditi. Ali po meni poniznost ide iz ljubavi, kad se u jedinstvu, znači, da ide prirodno. To je prirodno. Znači, to što ti pričaš cijelo vrijeme stvari, ne kad nestane ego, šta je ego? Ego po meni nije pojest čokoladu ili ne, nego biti u srcu, u jedinstvu s Bogom, na način da ta ljubav, da to jedinstvo, znači da si u jedinstvu. Iz tog jedinstva ti djeluješ iz ljubavi, iz poniznosti. A koji je dokaz jedinstva, na primjer? Kako znaš da si u jedinstvu? To možeš znati samo unutra, to je ovo što si rekao da ne možeš pričati. To nema. Znači iznutra doživiš to. Ali čekaj malo, to znači nema niko izvani koji ti kaže je li to duhovno osjećaj ili nije? Ima, ali... Ali rekla si sama, to je samo ti iznutra. Da, možeš, znači to je taj neko baš jedinstvo. Ali masu ljudi dođu i kažu ja se osjećam jedinstvo s Bogom, a ponašaju se ko životinje. Zato su učitelji super, zato što to... da ti potvrde to. Da ti potvrdi to. Razbijaju, znači koji može biti jako fin. Da. Ali to je točno da ti glas iznutra će ti potvrditi da si povezana s Bogom. Ali stvar je u tome da ti neko... Ne, to je stvar glasa, to je stvar... Stanje, ok. Taj glas, stanje, osjećaj. Poniznost i ljubav i djelovanje, jedinje mjesto. Ali da li si na tom nivou, neko izvana ti to mora reći. Vidiš, neki ljudi ne vjeruju to, ali to onda znači da smo mi jedini kriterij da li smo spiritualni ili ne. Dogod mi ostajemo jedini kriterij, čak i ako imaš snažan glas, ko ti je rekao da je to duhovni glas? Znaš koliko ljudi imaju snažan glas da ih je Bog dotaknuo i onda unaokolo eksploatiraju ljude i lažu ljude samo na osnovu toga. Ali doslovno oni su sami uvjereni u to. Ti to što vidiš, zato su ljudi, zato ih i povuku. Što povuče ljude? Samouvjerenost predavača. Kad bi ja govorio iste ove riječi, ali ovako, i onda vam je to, bili jednostavno, ispilao bi vas do besvijesti, ne bi bilo toliko uvjerljivo. Znači, osoba mora biti uvjerena, a mi možemo biti uvjereni u totalnu iluziju, kao što jesmo u ovom svijetu. Mi smo uvjereni da smo ovo tijelo, da ste žena. 10 knjiga i pričati o tome jako uvjereno. Upravo to. A da u stvari nema u srcu. Tako, u srcu se to mora razviti, ali da mi ne bi sami sebe prevarili, da nas ego ne prevari, da sam, ja osjećam jedinstvo sa Bogom, a u stvari nije stvarno to, onda trebamo sa učiteljem. I učitelju, kad imamo učitelja, njemu stvarno se povjerujem. Nikome drugome ne govorimo o tim dubokim osjećajima i stanjima kao njemu. Svi drugi će to doživjeti kao ko zna šta je to, nešto ti si nešto zabrijala. Ali kad kažeš učitelju, on tebe zna kakva si, trebao bi te znati. On zna što ti je sve dao do sada, što si sve napravila do sada. I kad mu priđeš da imaš taj osjećaj, on će znati je li to tvoja brija neka u glavi, neka trenutna zaljubljenost, znaš, neki koncept, neku ideju. Ili je to stvarno ono genuine, što bi se reklo, baš je osjećaj koji je došao stvarnim tvojim djelovanjem, znaš. Dobro, ako je učitelj u svjesnosti, onda ne može ne može učenika ne raskrinkat. Naravno, apsolutno. I zato je bitno kakvog učitelja biramo, jer ako biramo učitelja koji nam stalno govori da smo super, onda nećemo daleko dogurati. A opet učitelj ne smije biti neki koji nas stalno kritizira i vrijeđa. To bi mora biti osoba koja priznaje naše dobre stvari. Čak i kod loših stvari, čak i ako si totalno na ego, a misliš da si u kontaktu sa Bogom, on će priznat tvoj lijep osjećaj, jer je što je lijep osjećaj, ali ajmo vidjeti da li je pravilno povezan. Znaš, možeš imati lijepi brod, ali ako ga nisi pravilno uvaljala u luku, on će biti razbijen ko kanta, ono koliko god je velik. Tako da za sve mora postojati precizna navigacija kako pravilno stvari obaviti da ne bi došlo do zloupotrebe. Jer u duhovnom svijetu nema opasnosti ni od čega. Sve je na apsolutnom nivou, sve je apsolutna ljubav, svaki osjećaj je apsolutno duhovan. Ovdje nije i zato tu moramo biti jako oprezni. Bez obzira što je to naša priroda i ona je da je ona unutra i stalno želi ići vani, ali
mi ne znamo koliko je ona prikrivena, koliko smo već dugo u ovom svijetu i zato treba biti ono ponizan. Idem prvo na testiranje. Neću govoriti ljudima da sam zdrav ako nisam otišao pogledati krv. Ja možda imam dijabetes, a ne znam. I ljudi govori me, ja sam zdrav, a jedan kap krvi će otkriti da sam zapravo žestoko bolestan. O, nisam ni skužio, vidiš. Tako da, to je, zato služi učitelj. On nam je taj od kojeg se reflektiramo. Naprednija osoba, sigurno ćemo se bolje... Znaš, ja mislim da dobro sviram gitaru. A onda pogledam Joe Satriani-a ili Frank Zappa ili tako nešto. Onda kažem, ups. Ok, ne sviram loše, ali još ja imam. I onda me to drži poniznim. U smislu da ne mislim o sebi na nerealan način. Ne znači ponizan. Ponizan ne znači ponižavat sebe. Poniženost nije poniznost. Poniznost znači držati sebe u onoj poziciji u kojoj stvarno jesmo. Ja? Ako mislimo da smo iznad ili ispod pozicije gdje stvarno jesmo, e onda to je napuhanost. Napuhanost može biti negativna. Ja sam najgori, ja sam najgori. Ja, to je sve ego, da. Ali to je dugačak rad. Ovo jedno predavanje neće nam osposobiti sada. Mislim, neke ljude možda hoće, ali neće nam dati sav materijal. O ovome trebamo još puno pričati. Ok, 9 sati, možete ići kući. Hvala vam puno na vašu pažnju.